Dobar vam večer, cijenjeni gledatelji. Pred nama je 90-minutna emisija u kojoj će se sučeliti kandidatkinje i kandidati za zagrebačku gradonačelnicu ili gradonačelnika. Poštovani gledatelji, cijenjeni gosti u studiju, dobro nam došli. S nama su večeras abecednim redom kandidatkinje i kandidati. Pod rednim brojem 1, Davor Filipović, kandidat HDZ-a. Pod rednim brojem 2, Joško Klisović, kandidat SDP-a. Pod rednim brojem 3, Jelena Pavičić-Vukičević, kandidatkinja Bandić Milan 365 Stranke rada i solidarnosti. Pod rednim brojem 4, Vesna Škare Ožbolt, nezavisna kandidatkinja. Pod rednim brojem 5, Miroslav Škoro, kandidat Domovinskog pokreta. Pod rednim brojem 6, Tomislav Tomašević, kandidat platforme Možemo. I pod rednim brojem 7, Zvonimir Troskot, kandidat Mosta. Poslušajmo pravila sučeljavanja. Prije svega, dragi gledatelji, i vi se možete uključiti u ovo sučeljavanje putem SMS poruke, dati svoj glas željenom kandidatu ili kandidatkinji u našoj anketi. Broj na koji možete glasovati ispisan je u donjem dijelu ekrana. Dovoljno je napisati riječ Z1 TV i redni broj kandidata kojem dajete svoj glas i poslati poruku na broj 666-555. Isto možete učiniti i pozivom na broj telefona 060-866-668 i slijedite glasovne upute. Rezultate glasovanja ažurirat ćemo svih 90 minuta dok traje ovo sučeljavanje u donjem dijelu vaših televizora. Moći ćete pratiti tijek glasovanja i rezultate u postocima. Ponovit ćemo ove upute još koji put tijekom emisije, a sada prelazimo na pravila sučeljavanja koje vrijede za naše uvažene kandidatkinje i kandidate. Na početku će kandidatkinje i kandidati imati 45 sekundi za kratku uvodnu riječ, i to abecednim redom, kako naši gosti i sjede u studiju. Tih svojih 45 sekundi možete iskoristiti kako god želite. Na te uvodne riječi nemate pravo na repliku. Vrijeme je istaknuto u gornjem dijelu ugla ekrana i u zadnjim sekundama pojavit će se i zvučno upozorenje o isteku vremena. Nakon toga prelazimo na pitanja koja smo pripremili. To je taj zvuk. Nakon toga prelazimo na pitanja koja smo pripremili za naše kandidate. Svatko ima 45 sekundi na odgovor. Važno je da poštujete vrijeme koje vam je vidljivo, kao i našim gledateljima, u gornjem desnom kutu ekrana. Na prvo pitanje prvi odgovara kandidat pod rednim brojem 1, a na svako sljedeće pitanje rotiramo se tako da pošteno i fair uvijek netko drugi prvi odgovara na pitanje. Dakle, na prvo pitanje prvi odgovara kandidat pod rednim brojem 1, gospodine Filipović, to ste vi. Drugo pitanje, gospodine Klisoviću, to ste vi. I tako dalje. Svi kandidati i kandidatkinje imaju pravo na po 5 replika u trajanju od 15 sekundi, a onaj kojem se replicira imat će pravo i na odgovor na repliku u trajanju od također 15 sekundi. Važno je ponoviti da se u kutu ekrana vidi vrijeme i odbrojavanje sekundi, te se pri kraju čuju i zvučno upozorenje o isteku vremena. Podsjećamo da novi susret zakazujemo za 7 dana, te da će tada uslijediti novo sučeljavanje u drugačijem konceptu i novim temama kojima ćemo se baviti. Ako nam vrijeme dozvoli, pripremili smo i set kratkih pitanja na koje će naši kandidati odgovarati jednom riječju, no o tom potom vidjet ćemo hoćemo li stići. Molim vas da nastojite poštivati zadano vrijeme, da vas ne bih morala prekidati, pa ukoliko smo spremni, mislim da možemo krenuti. Gospodine Filipoviću, prvih 45 sekundi uvodno vaših je. Drage Zagrebčanke, dragi Zagrebčani, sljedeće 4 godine gledam s optimizmom i sa hrabrošću na naš grad. Vidim naš grad kao grad zadovoljnih ljudi, grad zadovoljnih obitelji. I da bi to napravili, svi skupa trebamo zasukati rukave, raditi pošteno, časno. Želim podići transparentnost u našem gradu na najveću moguću razinu, uključiti članove oporbe u nadzor javnih natječaja velike vrijednosti. I naš grad vidim kao grad u kojem će najbolji pobjeđivati, a najslabiji biti zaštićeni. Da bi uspješno mogli obnavljati naš grad, što je jedan od mojih prioriteta, važno je konsolidirati gradske financije. Nažalost, proračun je na koljenima jer već dugi niz godina se ostvaruje manjak u proračunu i kako stara narodna kaže, iz prazne puške se ne puca, prema tome to je preduvjet za
uspješnu obnovu našeg grada. Hvala, vrijeme je isteklo. Gospodine Klisoviću, vaših 45 sekundi. Izvolite. Hvala. Drage sugrađanke i sugrađani, ja vam nudim partnerstvo u upravljanju gradom. Bićemo u savezu i vodit ćemo grad zajedno. Ja neću biti gradonačelnik kojim će upravljati iz Sjene ortaci ili prijatelji. Ja želim biti vaš gradonačelnik i zajedno s vama upravljati gradom, vama podnositi račune. Brinut ću o svim ljudima ovog grada, jer oni jesu duša grada, tako da ćemo imati programe za starije, programe za mlade, za poduzetnike, za žene poduzetnice, za sve koji zaslužuju stvarnu skrb u ovome gradu. Ja želim jedan napredan i moderan grad, jednu modernu europsku prijestolnicu, a ne najzapušteniji glavni grad Europske unije. Jedan ekološki osvješten grad, politički otvoren grad, društveno aktivan grad. Jedan grad u kome će gospodarstvo procvasti, u kome će ljudi se moći realizirati. Hvala vam. Gospođo Pavičić-Vukičević, vaših 45 sekundi. Izvolite. Hvala lijepo. Ja sam Jelena Pavičić-Vukičević, zamjenica gradonačelnika grada Zagreba. Osoba koja je u ovome gradu u proteklih 20 godina obnašala razne funkcije. Iz tog razloga mogu kao osoba velikog iskustva i znanja garantirati sigurnost svih onih socijalnih i demografskih mjera koje su nam toliko važne i po kojom je naš grad prepoznat. No, jednako tako, uz jedan otvoren pristup svim našim sugrađanima, uz poziv da se svi uključite u aktivno donošenje svih mjera i svih odluka, naše će politike biti okrenute prema cjelovitoj urbanoj obnovi grada Zagreba i prema otvaranju novih brownfield investicija. Jednako tako rješavat ćemo zajedno pitanje prometnih gužvi i zbrinjavanje otpada. Hvala, vrijeme. Gospođo Škare Ožbolt, vaših 45 sekundi, izvolite. Poštovane sugrađanke i sugrađani, izuzetno mi je drago predstaviti svoj program večeras i ponuditi vam rješavanje svih onih nagomilanih problema koje vladajuća koalicija u proteklih mandata i prije toga, dakle gotovo bih rekla u 20 godina, nije bila u stanju riješiti. Moj revolt, zajedno razumijem vaš revolt, jer on je jednak kao i moj. U gradu se malo toga napravilo, posebno nakon potresa, i to je bio razlog i moje kandidature. S obzirom da sam u vrijeme rata gotovo svakodnevno rješavala krizne situacije, a i kao ministrica pravosuđa vodila velike sustave i s tim imam doista velikog i ogromnog iskustva. I vjerujem da ćemo pod mojim vodstvom obnoviti grad vrlo brzo, smanjiti ovaj veliki deficit koji se nakupio u gradskoj blagajni. Vrijeme. Gospodine Škoro, vaših 45 sekundi. Izvolite. Hvala lijepa. Poštovane sugrađanke i poštovani sugrađani, evo, mi smo jedan mali putujući cirkus koji u zadnjih nekoliko tjedana uveseljava sve nas. Na vama je da prosudite tko govori istinu, a tko je mučak. Da sam zadovoljan s onim kako se vodio grad do sada, ne bi večeras sjedio ovdje. Moja želja je da promijenimo sve skupa na način da prekinemo taj lanac korupcije i klijentelizma, da učinimo sve skupa transparentnijim i da stvarno napravimo bolji grad za sve nas, a nama je da procijenite tko to može od nas nazočnih napraviti. Ja se nadam da će biti mudrosti i pameti i uz Božju pomoć 16. svibnja promijenit ćemo dosadašnju praksu. Imate još 3 sekunde. Ne trebaju. Hvala vam, gospodine Tomaševiću, vaših 45 sekundi. Izvolite. Hvala. Pa evo, dragi Zagrepčani i Zagrepčanke, mi smo prije 4 godine pred zadnje lokalne izbore obećali da kad uđemo u gradsku skupštinu, više ništa neće biti u gradskoj politici isto. I to smo i ostvarili. Ovo su sada povijesni izbori. Zagreb se nalazi pred jednom prekretnicom. Jer ili ćemo sada konačno početi rješavati probleme koji su nagomilani zadnjih 20 godina, od gospodarenja otpadom, od neodrživog prometnog sustava, neodržive i loše kanalizacijske mreže, vodoopskrbne mreže, vrtiće i škole koje vape za modernizacijom, ili ćemo to na ovim povijesnim izborima riješiti, ili nažalost ćemo ostati status quo. Znači, ovo su povijesni izbori. Ja pozivam sve građane da izađu, ima puno kandidata. Ono što mi jamčimo jest promjena. Promjena prema zelenom, pravednom. Hvala vam, gospodine Tomašević. Gospodine Troskot, vaših 45 sekundi. Izvolite. Drage građanke i građani grada Zagreba, u našem programu Mosta, prije svega grad Zagreb, kako smo ga zamislili i kako vam ga želimo približiti,
jest prije svega grad poduzetnika, grad koji će imati manje nameta, grad koji će imati manje papirologije i grad koji će imati manje administracije, pri čemu neće biti prijeko potrebno znat gradonačelnika, dogradonačelnicu, pročelnike i tako dalje, nego će se jednostavno posao odvijati transparentno, dakle, i sukladno, dakle, vašim potrebama. Grad Zagreb, dakle, kako ga vidimo i u budućnosti, kako ga već vidimo kroz mandat kada ga preuzmemo, dakle, vidimo u obnovi grada Zagreba koji će biti izgrađen po bečkom modelu, gdje ćemo nastaviti urbanistički stil grada Zagreba i poboljšati, dakle, uvjete i sve ove mete što su naše. Hvala vam. Prelazimo na pitanja. Sada imate pravo na replike. Kao što sam rekla, svatko od vas ima pravo na 5 replika. Na prvo pitanje prvi odgovara gospodin Filipović. Gospodine Filipoviću, kako provesti obnovu Zagreba devastiranog potresima? Što se tiče obnove našeg grada, donesen je zakon o obnovi kojeg je usvojila velika većina u Saboru. 124 zastupnika je podržalo taj zakon. Stvoren je kvalitetan okvir da svi zajedno punim plućima krenemo u obnovu našeg grada. Znate kako je Vlada Republike Hrvatske u snažan angažman premijera Plenkovića osigurala 683,7 milijuna eura iz Fonda solidarnosti. Raspisani su javni pozivi, primjerice osnovna škola Bukovec se sada upravo iz tih sredstava ruši i gradi se nova škola i sve zgrade javne namjene će ići u obnovu. Također, jako je važno osigurati sredstva u proračunu da bi mogli obnavljati naš grad, a ono što ću napraviti je preuzeti plaćanje kamata na kredite svim našim sugrađanima što se tiče obnove. Hvala. Imamo repliku gospođe Škare Ožbolt. Gospođo Škare Ožbolt, vaša prva replika, izvolite. Pa evo, gospodinu Filipoviću samo bih zamolila da manje spominje premijera, jer mislim da kada bude vodio grad, ako ima namjeru voditi grad, nadam se da neće svako malo zvati premijera i tražiti svoje mišljenje kod njega. Škola na Bukovcu, 110 milijuna na košta. Vrijeme. Koje možete napraviti. Gospođo Ožbolt, vrijeme je isteklo. Gospodine Filipoviću, želite li replicirati? Ne, odgovorite na repliku, pardon. Gospođo Škare Ožbolt, pored ovih vaših forenzičnih analiza koje ste zazivali kad ste prepisali program, bilo bi dobro da nam kažete tko financira vašu kampanju od 8. mjeseca i zašto ste se kandidirali kad vam je gospodin Bandić zajedno sa kolegicom Jelenom Vukičević obnovio vašu zgradu. To su pravi odgovori, a ne ova dociranja koja pokušavate raditi. Vrijeme. Nema više replika. Gospodine Klisoviću, kako provesti obnovu Zagreba devastiranog potresom? Pa ja se zalažem za cjelovitu obnovu Zagreba i mislim da je ovo jedna takva prilika da ga obnovimo. Dakle, ja mislim da konstrukcijska obnova ojačanja zgrada koje su oštećene u potresu nije dovoljna. I danas ono što je zeleno sutra može postati crveno ako slučajno nas pogodi još jedan potres. Dakle, treba se koncentrirati na cjelovitu obnovu ne samo stambenog fonda, nego i kompletno prateće infrastrukture. I to na način da novim urbanim, modernim politikama oživimo grad dodatno, da vratimo sve one biznise, dakle, poduzetnike koji su otišli centra grada, da grad živne, da bude atraktivan i za život, i za druženje, i za turiste koji dolaze u naš grad. Ono što je jako važno, da obnova ne bude po onom modelu tajkuna i ortaka, dakle da se tu ne okoriste ljudi na uštrb građana. I zato ću ja napraviti katalog cijena i materijala koji se u obnovi koriste. Gospođo Pavičić-Vukičević, kako provesti obnovu Zagreba devastiranog potresa? Obnovu Zagreba treba provesti upravo na način na koji mi to u gradu Zagrebu danas radimo na svim objektima društvene infrastrukture. 1158 objekata danas je obnovljeno ili je u visokoj fazi obnove. Obnovili smo i prometnu infrastrukturu i komunalnu infrastrukturu i to nas itekako kvalificira da pomognemo i Ministarstvu graditeljstva i Fondu za obnovu u obnovi stambenog fonda, jer smo svjesni da niti jedan kvadratni metar stambenog fonda do sada nije obnovljen. Imamo 3 replike. Gospodin Tomašević, gospodin Troskot, gospodin Klisović, gospodin Škoro. Idemo redom, gospodine Tomaševiću. Pa ja moram priznati da mi je ovo prva informacija, da je čak 1158 objekata društvene namjene obnovljeno u zadnjih godinu dana nakon potresa. Znači, vi tvrdite da 1158 objekata u gradu Zagrebu obnovljeno nakon potresa. Ja ne znam, ovo mi je, moram pisati, prva informacija. Vrijeme. Je sve u redu ako je tako? Drago mi je da vas mogu informirati. U gradu Zagrebu
sve naše funkcije, kulturne, sportske, obrazovne, socijalne, zdravstvene, vršimo na 1158 objekata. Ste obnovili ste ih? Mi smo ih obnovili ili smo u visokoj fazi obnove, kao što smo danas bili u Vugrovcu, gdje će se uz obnovljenu školu izgraditi i dograditi još jedan kat. Gospodin Troskot, vi ste isto to htjeli replicirati, izvolite. Da gledam u kameru, samo da, ili gledam vas. Možete gledati i u mene u kameru, kako želite. Zato i osobu vas. Ono što je ključ, dakle, je da roditelji koji su se htjeli uključiti u samu obnovu grada Zagreba, dakle, dogradonačelnik od gospođe Pavičić-Vukičević je zaprijetio sa Centrom za socijalnu skrb, dakle, djeci i roditeljima svima koji će biti uključeni u prokazivanju da određene škole i vrtići, dakle, su u derutnom stanju i da će djeca poginuti. To je činjenica. Ja ću doista biti izabrana za gradonačelnicu, a moj će kolega Lovrić biti zamjenik gradonačelnika ovako kao što ste to sada rekli. Već smo vas 1000 puta demantirali. Ja, za razliku od gospodina Škore koji kaže da je ovo putujući cirkus, mislim da ovo nije cirkus i ja u cirkusu neću sudjelovati. Gospodine Klisoviću, htjeli ste replika, pa gospodin Škoro? Jesam. Rekli ste da osim objekata da je obnovljena i komunalna infrastruktura u centru Zagreba. No ja nisam nigdje vidio da se obnovila vodovodna mreža, kanalizacijska mreža, da su ceste obnovljene. Uopće nisam nikakve radove zadnjih godinu dana vidio. Samo sam vidio radove koji vlasnici stanova privatnih na svojim objektima rade sami, svojom inicijativom. Zato ste se, gospodine Klisoviću, i uključili u ovu kampanju kako biste vidjeli što se sve u gradu Zagrebu radi. Mi nismo zadovoljni što na zagrebačkim ulicama nema više skela i nema više dizalica. I zato smo i rekli da treba intenzivirati obnovu, jer obnovom nitko od nas nije zadovoljan. Uključio sam se da promijenim to stanje. U redu je, gospodine Škoro, replika. Ma da, nažalost ovo je, gospođo Jelena, jedan obični cirkus, ali da budemo faktografski točni. Evo, ja vas pozivam da vi i ja odemo kad god hoćete u Petrinsku ulicu na kavu i da vidite kako je tamo ograđeno pola ceste i kako se obnova odvija. Pa evo, ako je to obnova... Gospođo Pavičić-Vukičević. Ja znam da ta brojka para uši, no objekata društvene infrastrukture u gradu Zagrebu ima 1158. Svi su statički pregledani. Svi su obnovljeni. Najveći dio je obnovljen, a posljednjih 13 objekata obnavljamo upravo sada. Kao što sam rekla, danas sam bila u osnovnoj školi u Vugrovcu. Vrijeme. Započinjemo s obnovom. Ono je znao kao da je potres bio i juče. Iskoristili smo sve replike, gospodine Škoro. Jesmo iskoristili. Je li ima još itko želju za replikom? Ima, ali ne smijemo. Dobro. Od ovih koji smiju, to gospodin Filipović i gospođa Pavičić-Vukičević još nisu iskoristili. Gospođa Škara Ožbolt, isto pitanje za vas. Kako provesti obnovu Zagreba devastiranog potresima? Pa treba ozbiljno zasukati rukave jer ništa nije obnovljeno, odnosno obnova još zapravo nije ni počela, a to građani najbolje vide i najbolje znaju, tako da što god ovdje se govorilo, građani ipak znaju jer osjećaju nedostatak obnove na svojoj koži. Dakle, treba, po mom mišljenju, grad treba uzeti inicijativu. Nažalost, u prošloj godini nije nikakvu inicijativu imao, čak onih 7 mjeseci i prije donošenja zakona. Tako da tu doista treba ozbiljno prionuti poslu. Mi smo napravili unutar naše ekipe jedan model kako brzo započeti sa obnovom i obiteljskih kuća i javnih zgrada, ali prvenstveno i infrastrukture i kako na cjelovit način izvršiti obnovu Zagreba. Hvala. Gospodine Škoro, kako provesti obnovu? Pa na ovaj način kao do sada apsolutno ne. Žalosno je da grad Zagreb, ja sam spomenuo namjerno tu u Petrinjskoj, sam junio danas bio, da izgleda kao da je jučer bio potres. Ljudi se boje hodati ulicom, djeca se boje ići u školu. Najveće mjere zaštite su, ne znam, neko je povukao između dva kolca nekakva, neku plastičnu vrpcu i piše stop, policija ne prilazi. Uz loš zakon o obnovi, ja jesam dao za njega glas, ja bih volio da dobiju ljudi 80% novaca za obnovu, ali to niko nije dobio do sada. Uz loš zakon o upravljanju zgradama, uz loš zakon koji ne rješava imovinsko-pravne odnose, konzervatori koji kompliciraju stvari, mi ne možemo tako. Zagrebčanima ne treba utjeha, Zagrebčanima treba rješenje. Obnova će po svemu sudeći, ako sudimo po ljudima koji vode do sada grad, početi nakon novih izbora. Nemojte im vjerovati jer nisu učinili ništa do sada. Pa vrijeme. Gospodine Tomaševiću, vaših 45 sekundi, odgovor na isto pitanje, obnova. Grad i država su zapravo stavili građane na cjedilu. Nakon potresa mi ćemo pod jedan osnovati ured za obnovu koji će imati dovoljno ljudskih kapaciteta da doista
pomogne građanima i to kroz mobilne timove, znači da ide na teren i pomogne građanima u popunjavanju svih ovih zahtjeva za obnovu i skupljanju dokumentacije, tako da oni to ne trebaju raditi. Predfinancirat ćemo svu projektnu dokumentaciju tako da ljudi točno znaju koliko košta svaki projekt obnove. Isto tako ćemo dati informacije o različitim tehnologijama obnove tako da građani mogu birati onu tehnologiju koja im se najviše isplati i najbolja im je. Isto tako ćemo obnoviti sve javne zgrade koje nisu obnovljene još uvijek, koje nisu obnovljene i to ne samo da ćemo ih obnoviti, nego ćemo dići protupotresnu zaštitu na treću ili četvrtu razinu da one budu otpornije na jače potrese od ovog koji je bio. Vrijeme, imate dvije replike, gospodin Filipović prvi, gospođa Pavičić-Vukičević druga, izvolite. Gospodin Tomašević je prosvjedovao protiv svake gradnje u gradu Zagrebu, pa je jako zanimljivo slušati kad on govori o obnovi. Također je prosvjedovao i protiv obnove grada Zagreba, strašio je ljude da nećemo povući 683,7 milijuna eura iz Fonda solidarnosti, a ono što je... Vrijeme. Gledajte što ljudi rade, a ne što govore. Gospodine Tomaševiću. Znači, nabrojite mi te prosvjede. To je jedna stvar. Druga stvar, ja jesam prosvjedovao jer sam bio nezadovoljan što se nije moglo donijeti 6 mjeseci zakon o obnovi i zbog toga je čekala obnova u gradu Zagrebu. To je znači po 2 i po 3. To znači vi stalno podmećete. Uopće ovo što govorite nema veze sa istinom. To je živa istina. Vrijeme, gospodine Filipoviću, molim vas. Gospođo Pavičić-Vukičević. Ja bih voljela kad bi gospodin Tomašević ipak otišao korak dalje. Mobilne timove smo već apsolvirali. Oni su svoj posao obavili u podsljemenskoj zoni. 1900 naših sugrađana prošlo je kroz te urede i prikupili su svoju dokumentaciju. Nema potrebe osnivati ured za obnovu jer je već osnovan sektor za obnovu. Odite korak dalje. Vrijeme, gospođo Pavić. Na 8 lokacija ste imali. I kad kažete podsljemenska naselja, ja govorim o svim više stambenim zgradama i u Donjem gradu. Znači, samo 20% zahtjeva za obnovu je podneseno. 80% nije. Ko je kriv za to? Krivi su gradi država koji nisu pomogli ljudima da svoje zahtjeve riješe, a mi hoćemo. Mi hoćemo jer do sada nije bilo volje za to. Hvala vam, gospodine Troskot. Istina je stvarno da su grad i država napustili svoje građane prilikom samih potresa. Grad jer nema prebijene lipe, a država iz razloga što su HDZ i Možemo izglasali zakon o obnovi koji stvarno nije dobar i nije provediv. Dakle, što se tiče samoga grada, jedini način je da se napusti zonska valorizacija, da se ide u pojedinačnu valorizaciju objekata gdje bi konzervatori, urbanisti, dakle i svi ostali stručnjaci i arhitekti procjenjivali dakle koji su od objekata zaštićeno kulturno dobro, a koje su one koji su po programu mjera i koji se mogu rušiti i koji se mogu ići u izgradnju. Dakle, išli bi u promjenu GUP-a u smislu da bi dali dakle dodatne katove i dodatne etaže koji bi bili dakle prijeko potrebni za financiranje cijeloga objekta, čime grad ne bi trebao plaćati. Suvlasnici stanova ne bi trebali plaćati i investitori. Hvala vam, gospodine Troskot. Ukoliko nema replika, a vidjela sam da nema, krećemo na drugo pitanje. Otvarate ga vi, gospodine Klisoviću. Zagreb je u velikim financijskim problemima. Kako ih planirate riješiti? Na više načina. Prije svega mislim suzbiti korupciju. Procjene su da do 20% proračuna ode na korupciju, dakle ilegalno u privatne džepove. Zatim mislim racionalizirati potrošnju i troškove grada, to je izuzetno važno kroz dobro upravljanje i optimalizaciju radnih procesa. Zatim mislim u investiranje u kapitalne projekte uključiti mirovinske fondove koji po zakonu mogu 20% svog portfelja koristiti za investiranje u objekte od koristi interesa značaja za Republiku Hrvatsku. U Zagrebu imamo. Europske fondove, mislim puno više na njih aplicirati nego dosadašnja gradska vlast koja se očigledno bojala transparentnosti koja mora ići uz tako nešto. Dakle, to su neki osnovni mehanizmi kojima mislim riješiti ovu veliku rupu u gradskom proračunu, a kada ju riješimo onda ću uvesti naravno u riznicu. Hvala vam, gospodine Klisović. Riznicu kako bi se vidjela potrošnja svake kune iz naše. Hvala vam. Potrošnja. Gospođa Pavičić-Vukičević, Zagreb je u velikim financijskim problemima. Kako ih planirate riješiti? Radi se o jednoj urbanoj legendi. Grad Zagreb je likvidan i mi uredno servisiramo sve svoje obveze. Mi smo zaduženi 19% svoga godišnjeg proračuna, za razliku recimo od grada Beča koji je zadužen 50%. Likvidi smo i dobro funkcioniramo. A sad kada smo se oslobodili ovog zagrljaja SDP-ove vlasti, koja je ugovarala europski proračun, odnosno programe za financiranje iz europskih fondova, mi danas povlačimo daleko više sredstava. Recimo samo u objektima kulture mi ćemo u iduće 4 godine, sasvim sam sigurna, uspjeti povući i 500 milijuna kuna. Imate još vremena.
Biće tu puno još. Evo, gospodin Škoro imao repliku, pa ću moći replicirati. Ajmo se malo igrati činjenica samo. Dakle, znamo pouzdano da članovi školskih odbora nisu dobili naknade zadnjih godinu dana. Transferi koji idu, kad su u pitanju učenički domovi, idu iz države prema gradu. Grad alocira to onda učeničkim domovima. Niste im ništa platili zadnja 4 mjeseca. Je li to tako ili ne? Vrijeme. Zar je stvarno tema je li član školskog odbora dobio svoju naknadu? Naravno da je. Vi imate godini, novaca koliko hoće. U godini smanjenih gospodarskih aktivnosti. U godini smanjenih gospodarskih aktivnosti, kada se borimo s posljedicama COVID-a i potresa, da li doista pitanje je li član školskog odbora dobio 300 kuna? Vrijeme. To nije pitanje. 4 mjeseca niste platili ništa. Nitko. Gospodin Troskot se javio prije njega, gospodin Klisović. Gospodine Klisović, izvolite. Kad smo kod urbanih legendi, da li je stvarno deficit deklariran 1,3 milijarde dolara? Da li stvarno imamo 700 novih... Nije dolara, gospodine Klisović. Kuna, naša valuta, nacionalna kuna. Da li je stvarno 750 uvijek, milijuna kuna također i preplaćeni... Da li su preplaćeni projekti kao što je žičara? Gospođa Pavičić-Vukičević, isteklo je vrijeme, izvolite. Hvala vam lijepo. Mi smo investirali u izgradnju škole i vrtića u proteklih 20 godina 6 milijardi kuna. 2 milijarde kuna do 2035. uredno u našim anuitetima prema bankama servisiramo. Podsjetit ću da je kreditna agencija Standard & Poor's potvrdila naš rejting. Hvala. Gospodine Troskot, vi ste htjeli. Izvolite. Dragi građani, činjenica da grad Zagreb nema za papar se dogodila recimo u 9. mjesecu kada grad Zagreb je prvi put u povijesti grada Zagreba kasnio sa isplatama plaća odgajateljicama i grad Zagreb je u ovom trenutku 100 milijuna kuna dužan preko akontacija gradskim vrtićima koje onda duguju dobavljačima iz razloga što grad Zagreb ne isplaćuje. Gospođo Pavićić, kao što sam rekla, protekla godina je u cijelom svijetu financijski bila izrazito teška. Pričate gluposti. Covid je učinio svoje. Ljudi su, gospodine Troskot, za razliku od vas, ostali bez posla. Potres je učinio svoje. Mi smo našim sugrađanima pomogli najviše što smo mogli sa po 50.000 kuna financijske pomoći. Sa mobilnim timovima, sa građom. Hvala vam, gospođo Pavićić-Vukičević. Gospođo Ožbolt, evo, Zagreb je u problemima financijskim. Kako ih vi planirate riješiti? Zagreb je već dugo u financijskim problemima i to zahvaljujući ovoj vladajućoj koaliciji 365 i HDZ. To će se promijeniti na način da će se formirati gradska riznica. Svi ugovori bit će transparentno objavljeni. Neće više biti mogućnosti da se sklapaju ugovori za koje nitko ne zna. U javnosti nema pojma šta se to događa, na primjer kod žičare. Dakle, napravit će se jedan potpuno drugačiji sustav i kontrola gradskih financija. Isto tako, vjerojatno će i zbog ove situacije i vijećnici u gradskoj skupštini daleko manje dobivati novce. Više se neće moći dobivati, primjerice, gotovo 100.000 eura u jednom mandatu, kao što to je gospodin Filipović. Hvala vam. Replika nema. Onda prelazimo na vas, gospodine Škoro. Financijski problemi, grad Zagreb, rješenje, jel imate? A naravno da postoji rješenje uvijek kada su financije u pitanju. Mislim da ste, cijenjeni gledatelji, dragi prijatelji i sugrađani, mogli iz ove moje male replike vidjeti u stvari da s jedne strane postoji likvidnost grada Zagreba koja nije upitna, solventnost nije upitna, ali isto tako normalno da se ne isplaćuju sve one naknade koje se isplaćuju. Za to vrijeme dok neki ljudi koji bi trebali dobijati novce, ne znam, evo i svi članovi poglavarstva su dobijali svoje plaće, vrlo jednostavno riješiti to skupa. Sve to su vaši novci, treba samo učiniti sve skupa transparentno i vidljivo. Svaka transakcija mora biti vidljiva, lako objašnjiva. Nema kumova, nema prijatelja, nema stupčića, nema glupih uspornika koji koštaju nekoliko tisuća ili milijuna kuna. Nema 37 milijuna kuna za ono. Nema van troškovničkih radova. Hvala vam. Sve u okviru zakona. Gospodine Tomaševiću. Na prvom mjestu svakako kompetitivne javne nabave. Budući da sada između 1/3 i 1/4 javnih nabava ima samo jednu ponudu i tako se sklopa posao. I na kraju smo izračunali da možemo tako uštediti 300 milijuna kuna u Zagrebačkom holdingu i još toliko u gradskoj upravi. Druga stvar, naravno, povećati prihode od korištenja gradske imovine. Sada 3% prihoda samo
dobije grad od korištenja gradske imovine. Zato što se jako puno gradske imovine ili ne koristi, ili je koristi one koji nemaju na to pravo, ili zarađuju na tome i daju podnajam poslovne prostore u vlasništvu grada i slično. Isto tako, naravno, dio rješenja je refinanciranje duga i kratkoročno i dugoročno s obzirom na trenutno stanje na tržištu kapitala. Naravno, transparentnost do razine ugovora, ali isto tako i da ne bacimo novac na glupe projekte, krivo napravljene, preplaćene žičare, spomenik domovini koji košta više nego Pelješki most po metru. Hvala vam. Gospodine Troskot, vaših 45 sekundi, imate li vi rješenje za financijske probleme grada Zagreba? Dakle, od svih ovdje kandidata prisutnih imam najviše iskustva u vođenju velikih sustava po pitanju financija. Prvo što bih napravio jest dobro istražio tog gradonačelničkog kandidata gospodina Lovrića. Iz razloga gdje god da se pojavi taj čovjek, dragi građani i građanke, nastaju dugovi. Primjerice Cibona. Dakle, odjednom je nestala infrastruktura, nema više radija. Dakle, od jednog kluba koji je bio vodeći u, ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi, dakle, taj je klub u dugovima. Nadalje, vidjeli ste da vrtići koji su pod njegovom ingerencijom u ovom trenutku su 100 milijuna kuna dužni. Dakle, dobavljači čekaju svoje novce. I tri primjerice obnove svih dakle, ustanova, primjerice nekih škola, dakle, se obnavljaju po 10 puta većim cijenama. Imate repliku gospođe Pavičić-Vukičević. Gospođe Pavičić-Vukičević, primjećujem jednu izrazitu fiksaciju gospodina Troskota na mog kolegu Lovrića. Pa mi dopustite samo reći da što se tiče Cibone, da je upravo u mandatu gospodina Lovrića taj objekt vraćen, a bio je otet od grada Zagreba, vraćen je gradu Zagrebu. Sustav vrtića i škola koji mi danas imamo najkvalitetnije što ima Republika Hrvatska, a i šire. Hvala vam. Ovo je išlo meni? Da. Što se tiče samih financija, dakle, dodatno ćemo još istražiti dakle, samu žičaru, a ono što mi se čini u ovom trenutku da će, kad to sve istražimo, gospođa Pavičić-Jukićević kupiti jednosmjernu kartu u Švedsku. Hvala lijepo. Vi ste htjeli? Htio sam replicirati na podatak. Samo trenutak, znači repliku koristite za gospođu Pavičić-Jukićević. Izvolite. Znači, pažljivo sam slušao i opet ono stvari koje nemaju veze s vezom. Znači, mislim da ste rekli 6 milijardi kuna da ste uložili u gradnju vrtića i škola. Znači, ja sam zastupnik od 2017. godine. Tri proračuna za redom je proračun za adaptaciju starih i gradnju novih vrtića bio 12 milijuna kuna. I ni to niste uspjeli potrošiti. Tri godine za redom. Gospodine Tomašević, uspjeli ste zbuniti našu voditeljicu. Gospodin Troskot je odgovarao. Ne, on je tražio repliku. Ali tražio sam repliku na ono što ste vi rekli. Imam pravo na to. U ovoj runi imate. Nisam znala, no evo, dopustite mi onda reći. Sada smo malo prije govorili i o kreditnoj rejtingu grada Zagreba i o zaduženosti grada Zagreba prema bankama. 2 milijarde kuna u anuitetima do 2035. plaćamo bankama upravo zato što smo izgradili tu infrastrukturu, znači, vrtiće i škole. U 20 godina 6 milijardi kuna. Rado ću vam to sve pokazati. Gotovo, ali gospodine Troskot, već ste replicirali. Rado. Ovo je bitna samo replika, samo za financije. Ne možete, ali pravila su pravila. Ne možete repliku na repliku. U sljedećem odgovoru vi dodajte to. Gospodine Škoro, jeste vi sada na redu. Izvolite. Ne, sad sam ja. Oprostite, gospodine. Rado, ali ja prepuštam svoje mjesto gospodinu Filipoviću. Ispričavam se, gospodine Filipoviću, izvolite. Ja sam rekla da je došlo do male pogreške, ali znači da sam svježa i da pratim. Ajmo. Izvolite, gospodine Filipoviću. Možemo se malo koncentrirati. Što se tiče stabilizacije gradskih financija, ključno je odgovorno upravljati gradskim financijama i trošiti onoliko koliko se uprihodi i podići transparentnost na najveću moguću razinu. To planiram napraviti uvođenjem imovinskih kartica svih pročelnika i direktora u gradskim poduzećima i uvođenjem oporbe u kontrolu natječaja javnih vrijednosti. Tu najvišu razinu transparentnosti nije nitko podržao od mojih protukandidata. Gospodinu Tomaševiću smeta spomenik domovini, ali ne smetaju mi milijuni koje je primao iz inozemstva odakle je dobio plaću. Gospodin Škoro priča o projektima zaboravlja kućice Advent, parking najskuplje kraj bolnice. Gospođi Škare Ožbolt niko ne zna ko daje milijune za kampanju od 8. mjeseca.
Gospođa Jelena je bacila proraču na koljena. Samo baca udicu. Kolega Klisović ne zna ništa o gradskim temama. Samo hoće da dobije više prostora. Samo trenutak. Gospođa Vesna Škare-Ožbolt je htjela replicirati. Izvolite, ja ću vam onda reći koliko ste replika iskoristili. Nakon toga izvolite. Ja znam koliko sam replika iskoristila. Dvije. Ovo vam je druga. I to na ekscelenciju Filipovića. Dobro, izvolite. Ja vas molim da evo kažete gledateljima Z1 televizije koliko ste u 4 godine uprihodili od zastupničkog mandata, odnosno vijećničkog mandata u gradskoj skupštini. Je li to skoro 700.000 kuna? Isto koliko i svi moji kolege zastupnici. Nije to. Evo, i govori vam da nije 700 točno. Tomašević vam govori da to nije točno. Prema tome pričate. Ne, ja nisam sigurno 700.000 kuna dobio od zastupnika. Koliko... 700.000 kuna ste dobili. To nije točno. Dobio sam isto koliko dobio i svi zastupnici. Na top listi ste ovisi o broju odbora. Od 4 do 5 tisuća kuna. Hvala. Velike ekscelencije mogu dobiti. Hvala. Gospodine Klisoviću, vi ste isto htjeli replicirati. Ja se ne sramim onog što sam dobio jer su dobivali svi, ali trebate objasniti. Filipović, imate još jednu repliku. Biznisu, očito, mislim, treba... Čekajte, ću ja doći na red. Gospodine Klisoviću, replika je vaša, molim vas. Gospodine Filipoviću, s obzirom na vaše veliko znanje o gradskim pitanjima, kako ste mogli dovesti grad u ovako katastrofalno stanje kad ste evo u vlasti bili 4 godine zajedno sa strankom 365? A što se tiče vaših novih ideja, pa zašto ih niste implementirali zadnje 4 godine? Što ste niste uključili oporbu? Zato što mu je sad bit. Zašto niste nešto napravili? Ja sam bio oporba. Oprostite. Gospodin Bandić predlagao. Izvolite, gospodine Filipoviću, vaše vrijeme. Gospodine Klisoviću, vrijeme. Gospodine Klisović, još jednom pokazujete vašu neupućenost. Projekte implementira gradonačelnik grada Zagreba. Ali mu to sve dižete ruku za to. Točno, a ja sam dizao ruke, primjerice, i predlagao nabavu novih autobusa Zetak, 44 nova autobusa, 100 milijuna kuna, imate rotor sa 320 milijuna kuna. Da imamo i žičaru. Probajte naučiti. Hvala vam. Hvala vam, jer sad gledatelji ne čuju nikoga osim mene, pa to lijepo. U ovom trenutku reći ću da je gospodin Filipović iskoristio 1 repliku, gospodin Klisović 3, gospođa Pavičić-Vukićević 2, gospođa Vesna Škare-Ožbolt 2, gospodin Škoro 2, gospodin Tomašević 2 i gospodin Troskot 2. Prelazimo na 3. pitanje koje otvara gospođa Jelena Pavičić-Vukićević. Zagrebački problemi s prometom su, nažalost, naša svakodnevica. Kako ih planirate riješiti? Mislim da smo mi danas došli u trenutak kad smo zreli za promjenu generalnog urbanističkog plana grada Zagreba. Plana u kojem se mora osigurati i više parkirnih mjesta po novoizgrađenim stambenim objektima, ali jednako tako, zašto ne, ali jednako tako i omogućiti da recimo evo u četvrtak mi ćemo krenuti sa izgradnjom produžetka Branimirove, omogućiti izgradnjom novih prometnica, denivelacijom prometnica, pa možda čak i jednim sustavom tunela u neuralgičnim točkama, prometnim točkama grada Zagreba, da taj protok prometa bude brži i sigurniji, no jednako tako jačati sustav javnog prijevoza kako bi veći broj naših sugrađana koristio taj javni prijevoz i na taj način rasteretio promet. Hvala vam. Replika nema. Čudo, gospođo Vesna Škare-Ožbolt, izvolite. Nije bilo sadržaja za repliku. Kako glasi pitanje, molim lijepo? Znači, zagrebački problemi s prometom su naša svakodnevica. Kako ih vi planirate riješiti ukoliko budete gradonačelnica grada Zagreba? Zagrebački promet je rak rana samog grada i doista ga treba riješiti na pravi način u suradnji i sa sveučilištem, odnosno prometnim fakultetom, na svaki način izmjestiti promet iz centra grada i ove velike gužve koje se stvaraju u centru riješiti izgradnjom javnih garaža. Naprimjer, jedna javna garaža je bila napravljena na srednjoškolskom igralištu, dobivena građevinska dozvola, nije se sagradilo, novci bačeni, promet i dalje u kaosu i to tako ide, zahvaljujući evo, ovom dvojcu u vladajućoj koaliciji. Nadam se da to više neće tako biti, vjerujem da neće biti tako. Isto tako, mislim, donijeti GUP, a onda ovu transverzalu s istoka na zapad, staviti željezničku prugu pod zemlju i povući zelenu liniju. Hvala. Imate repliku, gospođe Pavičić-Vukićević. Složit ću se sa gospođom Vesnom Škare-Ožbolt. Doista bio je plan izgraditi garažu ispod srednjoškolskog igrališta u Klajčevoj, no SDP-ova vlast je tada odbila taj prijedlog. Dapače, u Gradskoj skupštini grada Zagreba donesen je zaključak da se uopće neće graditi garaža u centru grada.
Problem u toj garaži je bio taj što je u samu garažu u podzemlju trebala biti izgrađen i shopping centar i to je hvala vam, hvala vam, hvala onima vam. Koji jednostavno imaju problem da hvala, gospodine Škoro. Ima i neki svoj mogu ja samo interes. Da, pardon, replika. S obzirom da je evo 365 imao čvrstu većinu u skupštini, mogao je izgraditi sa čvrstom većinom koja je uredno dizala ruku za svaki prijedlog Milana Bandića, a s obzirom da je Milan Bandić glasao, imao svoje žetončiće u parlamentu, pa je isto tako dizao za svaki prijedlog, mogli ste to realizirati na zadovoljstvo građana. Hvala vam. Gospodine Škoro, zagrebački problemi s prometom, svjesni ste da su svakodnevnica, kako ih vi mislite riješiti? Ma gledajte, nije to počelo od jučer. Dakle, to je jedan kontinuitet loše vladavine i kad čovjek nema viziju koji vodi grada, kod njega je koncentrirano jako puno moći, onda imamo promet kakav imamo. Po meni treba povećati mobilnost građana. Mi smo Hrvati takvi, mi volimo autom doći ako je moguće u dnevni boravak, na misu, gdje god je to moguće i u tom smislu moramo napraviti rješenja koja su kratkoročno, otprilike, ne znam, bolja regulacija prometa, malo u suradnji sa i prometnim fakultetom i sa prometnom policijom u krajnjoj liniji. Mislim da bi trebalo denivelirati tu prugu, to je trebalo već napraviti i treba nam sjeverna spojka na nekakvu obilaznicu. Ja se nadam kad to budemo gradili da se gospodin Tomašević i njegove neće veza za drvo. Dakle, to je vrlo bitno jer u ovom slučaju dođeš, ne znam, sa sjevera, vidiš kuću i napraviš još 25 km. Nije se radilo puno na tome, loše. Hvala vam, gospodine Škoro. Gospodine Tomaševiću, problemi sa prometom, Zagreb, kako vi planirate to riješiti? Ne samo da mi ćemo završiti obilaznicu, produžetak Branimirove, ako govorite o tome. I to ne tako da se samo realizira treća faza, nego da se spoji, koja se spaja dole na vrlo veliku prometnu gužvu u Sesvetama, nego da se spoji sa autocestom za Varaždin. Ja i da to bude prava, da to bude prava zaobilaznica. Što se tiče naših prioriteta, oni su proširenje tramvajske mreže, odvajanje tramvajskih koridora od cestovnog prometa, znači sustav javnih bicikala, parkinzi za bicikle, biciklističke magistrale. Što se tiče cestovnih projekata, svakako dva podvožnjaka, jedan na zapadu grada u Ganjicama, jedan na istoku grada u Trnavi. I znači svi, i naravno javni integrirani prijevoz putnika, posebice bolje korištenje željeznice. Napravit ćemo nekoliko novih stajališta za željeznički prijevoz na ovom potezu sjever-jug. Znači Savski most, Okretište, Trokut i Vukovarsko. Gospodine Filipoviću, vi prvi, gospodin Škoro, nakon jedini toga. Prioritet gospodina Tomaševića i smisao njegovog kandidiranja je bio rušenje pokojnog gradonačelnika Milana Bandića, a kad je on preminuo, izgubili su svaki svoj smisao. Sve ove priče na kraju se svode na to da je kolega Tomašević najavio povratak Trga maršala Tita, čemu ga je podržala i gospođa Jelena Pavić-Ukičević. Prema tome, to su ti prioriteti. Hvala gospodine Filipoviću, gospodine Tomaševiću, odgovor. Smo bili u koaliciji, ne daje vam za pravo da iznosite neistinu. Ja se ne mislim baviti imenima ulica i trgova i nemojte na temi prometa, svjetonazorske teme gurat. Znači, ne misli se baviti vaš temama projekt. Dok se grad raspada i dok se komunalna vaš projektura. Nemojte mi upadati. Je to moj projekt. Gospodine Filipoviću, molim vas, gospodin Tomašević ima riječ. Imam riječ. Nemojte mi upadati. Držite se nekih pravila. Znači, izvolite, izvolite. Isteklo vam je vrijeme. Nije, zato što ste upadali, gospodine Tomašević, izvolite. Znači, ne mislim se baviti imenima ulica i trgova dok se raspada grad, dok nije obnovljen, dok se komunalna infrastruktura raspada i treba je obnoviti. Zašto ste to najavili? Hvala vam. Znači, nisam završio. Znači, ne mislim se baviti takvim temama i nemojte podmetati kao što to stalno radite. Nije to podmetanje, to ste najavili. Pazite. Kako znači, može biti podmetanje? Ja vas pitam gdje ste radili, vi ne odgovorite ništa, to je podmetanje. Najavite Trg maršala Tita. Filipović. Bavim se prometnim temama, već 10 godina govorimo o javnom prijevozu, 10 godina o biciklističkom prijevozu. Gdje ste vi bili tada? S čime ste se vi tada bavili? Dizali ste ruke za sve ove probleme. Molim vas. Za razliku od vašeg života. Ok, gospodine Filipoviću, molim vas. Gospodine Škoro, repliku ste imali. Dobro, ja sam već jedan put pitao gospodina Tomaševića, pa ću opet spomenuti biciklističke staze. Ja sam išao, onda ste mi odgovorili na to pitanje, ne znam, djeca, vamo, tamo, ali ponovo sam pogledao vaš problem. Dakle, rodna ravnopravnost kod biciklističkih staza, javne rasvjete, kod javnog prometa. Što to znači sada kod javne rasvjete, rodna ravnopravnost? LGBT zajednica. To znači... Hvala vam, gospodine Škoro, gospodine Tomašević, odgovor. Navodno se žene spore, kreću biciklom od muških. Pročitajte akcijski plan
rodne ravnopravnosti koje je Skupština osvojila. I tamo piše lijepo da javna rasvjeta znači da se svi osjećaju sigurno i da nema nikakvog nasilja rodno uvjetovanog ili bilo kakvog drugog, na bilo kakvoj diskriminaciji. A kako su to lampe? Ajde vi ne podržavate nasilje prema LGBT osobama ili ženama. Jer podržavate. Nema nasilja nigdje, nego šta to znači? To vam piše sve u akcijskom planu, pročitajte tamo. To je Skupština osvojila i to je jednoglasno. Gospodine Troskot, vaših 45 sekundi vezano za problem sa zagrebačkim prometnicama i prometom. Na zapadnom dijelu grada bismo napravili dva podvožnjaka, Med Potoki i Podsused, a na istočnom dijelu grada bismo napravili produžetak Branimirove do Brestovečke i konačno bismo našim građanima izgradili Dugoselsku, odnosno obnovili Dugoselsku cestu koja ide od Sesvetskog Kraljevca do Dugog Sela, koja datira još iz 1938. godine, nažalost. Radili bismo intermodalne putničke terminale gdje bismo spajali ZET sa Hrvatskim željezničkim putničkim prometom i pilot projekti bi nam bili s jedne strane Črnomerec, s druge strane Sesvete, gdje bismo spajali parkinge, dakle sa željezničkim stanicama i bus stanicama i te parkinge ne bismo naplaćivali kao stranka gospođe Jelene Pavičić-Vukičević, kao što je to bila odredba u Sesvetama, nego bismo to stavili upravo besplatno iz razloga što želimo rasteretiti prigradski promet. Hvala gospodine Troskot, gospodine Filipović. Vaše vrijeme, isto pitanje, dakle promet, grad Zagreb, rješenje. Što se tiče prometa, kao što smo u prošlom mandatu na našu inicijativu nabavili 44 nova autobusa, što je financirano sa 100 milijuna kuna bespovratnih sredstava, kao što je izgrađen rotor koji je financiran s 320 milijuna kuna bespovratnih sredstava, nastavit ćemo s modernizacijom gradskog prometa, izgradit ćemo Jarunski most koji će biti 625 metara dug. Projekt Jarunskog mosta obuhvatit će i proširenje cesta koje se vežu na Jarunski most i bit će financiran novcima Europske unije i to sa 825 milijuna kuna s PDV-om. Što se tiče drugih prometnih projekata, mislimo na naše sugrađane u Sesvetama. Produžetak Branimirova će biti jedan od također od prioriteta. Isto tako povezivanje Podsused Vrapča, podvožnjak Med Potoki. To su ključni prometni prioriteti. Gospodine Klisović, u vaših 45 sekundi isto pitanje, promet, Zagreb. Rješavanje gužve mislim riješiti kroz novi integralni sustav upravljanja prometom koji bi se bazirao na senzorima i algoritmima koji bi uočavali koje su ulice zagušene i prebacivali promet na one manje zagušene. Onda ide denivelacija određenih raskršća koja su krizna žarišta gdje se najviše gužve stvaraju kako bi se protočnost povećala. Govorio sam i o denivelaciji pruge Podsused Sesvete kako bi se grad spojio u jednu funkcionalnu cjelinu i onda imao puno prelaza iz južnog u sjeverni i obratno dio grada. Poticat ćemo i gradski prijevoz, dakle to znači veća mreža tramvajske pruga, pogotovo prema tamo Novom Zagrebu, dakle kroz Sarajevsku Vatikansku, onda spojiti spojnice napraviti da spojimo postojeću mrežu tipa od Trešnjevačkog placa do Vukovarske. A ono što ćemo dodatno raditi, parkirališta velika na ulazu u grad kako bi ljudi koristili željeznicu i željeznicom dolazili u grad i koristili javni prevoz dalje. Gospodin Troskot ima repliku. Gospodine Troskot, izvolite. Ja bih se samo nadovezao da ćemo također napraviti takozvane zagrebačke... To mi je replika, samo da znate. ...promenade kojima ćemo revitalizirati i zagrebačke potoke koji su simboli grada Zagreba. Ćemo napraviti šetnice i biciklističke staze koje će se nespetno odvijati i šetnja i biciklistički promet i revitalizirat ćemo te potoke. Da ja mogu odgovoriti sada na to. Naravno, izvolite. U mom programu je također stvaranje biciklističkih staza, ali sigurno i za prometovanje, ne ove koje danas imamo, gdje automobili i motori koriste iste trake kao i bicikli. Kad sam govorio o obnovi grada cjelovito, to znači i građenje kvartovskih garaža, gdje bi se onda u centru grada ljudi mogli ostavljati automobile, a grad bi pretvorio čim više u pješačku zonu. Hvala vam. Idemo na četvrto pitanje. Za sada gospodin Filipović dvije replike, gospodin Klisović tri, gospođa Pavičić-Vukičević tri, gospođa Škare Ožbolt dvije, gospodin Škoro tri, gospodin Tomašević dvije, gospodin Trosko tri. Javit će mi produkcija da li ćemo možda uvesti još malo više replika, s obzirom da se zapalilo u studiju. Gospođa Ožbolt... Na početku. Rekla sam javit će mi režija, nisam ništa. Bili bi manje štedili. Nećete bi nikad završili, samo štedite. Ovaj krug počinje gospođa Škare Ožbolt, pitanje, kako mislite ubrzati i poboljšati javni prijevoz u gradu Zagrebu? Javni prijevoz u gradu Zagrebu treba stvarno dovesti u red na način da autobusi budu doista ekonomični, a ne na ovaj način kako je to do sada. Isto tako i proširiti i tramvajske pruge, pa napraviti možda tramvajsku prugu i do samog aerodroma, uvesti i napraviti reda u taksi prometu,
sada je doista pravi kaos. Izbrendirati taksi službu grada Zagreba, a za gornji dio grada uvesti i besplatni taksi. Imate još vremena? To je to. To je to. Dobro, gospodine Škoro, dakle, kako mislite ubrzati i poboljšati javni prijevoz u gradu Zagrebu? Pa gledajte, ubrzati ga možete tako da svi brže voze. To je za početak. Međutim, to bi bilo suludo zato što infrastrukturalno ne mogu brže voziti kao što ne može brže voziti Hrvatska željeznica koja vozi na način kako vozi. Jedini način da se nešto ubrza i da se nešto napravi kvalitetnije je bolja sinhronizacija. Bolja sinhronizacija znači jednu vrstu digitalizacije i integracije tog cijelog procesa. Mi smo razmišljali i u svom planu i programu smo govorili o park and ride varijantama u kojima bi ljudi mogli doći posebice ove dnevne migracije na rubne dijelove grada i onda koristeći javni prijevoz stizati gdje hoće i bolja integracija željeznice. Željeznica bi trebala biti kičma, a u drugo bi se trebalo kačiti. Nešto malo kao što se radi recimo u Minhenu. Vidiš gdje se to radi tako dobro, kopiraš, kreneš odmah i onda u mandatu 4 godine napraviš čudo. Ako ne radiš ništa, 20 godina, tako kako Hvala je. Vam. Gospodine Tomašević, znači ubrzati i poboljšati javni prijevoz. Evo, mogu se složiti za park and ride sustav. Znači velika parkirališta na ulazu grada. O tome sam govorio čak isto neko duže vrijeme, ali nije bilo sluha. Sad imamo improvizaciju u Sesvetama, imamo improvizaciju u Podsusedu. Znači to moramo riješiti. O proširenje tramvajskih mreža mogu govoriti o nekim konkretnim trasama. Svakako Heinzlova, znači od Zvonimirove do Vukovarske, u Novom Zagrebu Sarajevska, Vatikanska. Ovaj spoj Vukovarske zapravo sa Tratinskom isto tako. Kažem, fizički odvojiti koridore. Znači, mi imamo žutu traku koju vozači automobila ne poštuju i tamo gdje nema fizičkih zapravo prepreka, stalno se ulijeće u te koridore i usporava se tramvaj. To ne može biti situacija. Što se tiče novih željezničkih stajališta, znači, mi imamo dobru situaciju istog zapad, jer željeznička pruga tu stvarno je gradski prijevoz, ali lošo imamo sjever-jug. Znači, od pruge, znači od vlakova koji dolaze iz Karlovca i Siska i zato nam treba barem 3 nova stajališta na toj relaciji sjever-jug. Hvala vam, gospodine Troskot, vaših 45 sekundi. Također, kako mislite ubrzati, ali i poboljšati promet u gradu Zagrebu? Ono što smo već rekli, radili bismo intermodalne putničke terminale gdje bismo usklađivali prije svega vozne redove između ZET-a i Hrvatske željeznice. Dakle, sada dnevno vozi 60 vlakova i to je nekih 17 minuta prosjek, međutim, postoji jako puno dijelova dana kada vlakovi ne voze. Dakle, ono što bi bio naš cilj je da vlakovi voze svakih 15 minuta od 5 sati ujutro do ponoći i dakle, to spojiti sa ZET-ovim autobusima. Izgradili bismo dakle, novu željezničku stanicu na Savskom mostu i tu je zapravo strateški taj potok Črnomerec koji zapravo spaja 3 okretišta, Črnomerec, Kustošija i Savski most. I to bismo dakle, još dodatno spojili sa zagrebačkim promenadama gdje bi onda ta 3 okretišta spajale dakle, te šetnice i bicikle. Hvala vam, gospodine Filipoviću. Promet, mislite li ga ubrzati? Kako ga poboljšati? Ne. Slušao sam od gospodina Tomaševića iz gradnji pruga, pa ću podsjetiti kako je u prošlom mandatu potpisan ugovor ZET-a 206 milijuna kuna bespovratnih sredstava za rekonstrukciju više od 8 km tramvajske pruge. Jedan od amandmana Hrvatske demokratske zajednice bio je i rekonstrukcija mosta Mladosti koji se sada rekonstruira. To je bilo 80 milijuna kuna, protiv čega je gospodin Tomašević naravno glasovao u Skupštini. Drago mi je vidjeti ovo razumijevanje njega i gospodina Škora. Jeste, glasovali ste protiv svega. Protiv amandmana nisam glasovao. Nemojte mi upadati u riječ. Glasovali ste protiv toga i opet pričate o nekoj gradnji. Prema tome nastavit ćemo sa novim autobusima, tramvajima i izgradnjom i novih mostova u našem gradu kao što smo radili do sada. Dobro, nismo mi izumili parke. Gospodin Klisović, vaših 45 sekundi. Kad sam govorio o smanjivanju gužvi u gradu Zagrebu i na koji način ih mislim smanjiti, to se onda odnosi na javni prijevoz također. Dakle, smanjivanjem broja automobila na cestama omogućit ćemo i ubrzani promet autobusa, ubrzani promet i tramvaj, ali vidimo da se naši vozači vrlo često voze po tramvajskim prugama i time usporavaju tramvajski promet. Znači, jedna zdrava regulacija, moderna regulacija na senzor tehnologiji uspostavljena. Obnova infrastrukture je također važna da bi se ubrzao promet. Jer tramvaj ne može prometovati brže nego što može na ovako faličnim tračnicama. Ono što sam govorio oko parkirališta na ulazu u grad i korištenje javnog prevoza, prvenstveno vlaka, to je to park and ride, ali nisam koristio engleski termin. Ne, nego se vi sa mnom slažete. Ali ono što je još važno, dakle, denivelacija svih raskrića koji su prometni čepovi, kako bi omogućili protočnost prometa i pruge koja mora onda osigurati funkcionalnost grada.
Vrijeme je da gospođa Pavičić-Vukičević odgovori na isto pitanje. Ubrzati i poboljšati javni prijevoz? U protekla dva kruga ovih pitanja i odgovora zapravo možemo čuti sve ono što se nalazi u programu Stranke rada i solidarnosti, odnosno to su svi oni projekti na kojima smo marljivo radili proteklih godina i oni su sad spremni za realizaciju. Čemu bismo mi danas govorili da nismo pripremili izgradnju Branimirove, denivelaciju kod Medpotoka i naravno čitav niz drugih projekata. Dopustite mi reći da smo od Europske unije također dobili sredstva za izgradnju punionice za vodik i da će uskoro zagrebačkim ulicama prometovati i prvi autobusi na vodik. Nama je bitno ne samo da naša vožnja bude brza i sigurna, nego da bude i ekološki potpuno prihvatljiva. Na taj način i dalje ćemo se ponašati da doista s evropskim sredstvima obnavljamo našu infrastrukturu i nabavljamo nova prometna sredstva. Imate repliku gospodina Tomaševića, izvolite. To su sve vaši projekti, jel? Znači, jedan metar tramvajske pruge niste izgradili u 20 godina. U 20 godina, jedan metar. I sad kažete da su to vaši projekti. A inače, tračnička veza sa zračnom lukom, to vam je bio koalicijski sporazum. Na početku ovog prošlog mandata od 4 godine i sad ste u zadnjoj debati rekli i u zadnjoj debati ste rekli da ćete možda imati tračničku vezu sa zračnom lukom. A to vam je bio koalicijski sporazum prije 4 godine. Dobro, gospođo Pavičić-Vukičević. Grad Zagreb je otkupio svo zemljište do administrativne granice prema Zagrebačkoj županiji i ostavio koridor za tu tračničku vezu. I da to nismo napravili, vi danas o tome ne bi mogli govoriti. Sad ćete to realizirati. A svima onima koji govore o hrvatskim željeznicama, želim puno uspjeha u pokušaju ostvarenja bilo kakve komunikacije sa tim trgovačkim. Hvala vam. Sad ćemo prije petog pitanja prokomentirati trenutne rezultate ankete. Naši gledatelji mogu zvati i slati SMS poruke. Gospodin Filipović trenutno 6%, gospodin Klisović 3%, gospođa Jelena Pavičić-Vukičević 5%, gospođa Vesna Škare-Ožbolt 14%, gospodin Škoro 66%, gospodin Tomašević 3%, gospodin Troskot 3%. Ne iznenađuje ovaj niski postotak gospodina Škore, očekivao sam na Zelenoj televiziji bar 99%. Hvala vam na tom komentaru, gospodine Filipoviću, ali nisam vam dala riječ. Ovaj krug otvara gospodin upravo Škoro. Na pitanju smo broj 5. Pa evo, Badel, Gredelj, Paromlin, Zagrebčanka, prodaja, najam ili prenamjera? Prenamjena, koji je vaš plan? Gradska imovina je nešto što je u stvari, ako bi to rekao ovako kolokvijalno, obiteljska srebrnina sviju nas. I gospodarenje gradskom imovinom trenutno nije na razini na kojoj bi trebalo biti. Od, ne znam, gospodarenja sa 5000 gradskih stanova, od kojih je 900 njih bespravno useljeno, do činjenice da postoje ti dragulji koji su izvan funkcije. Svi smo mi bili u situaciji da budemo i blizu Gredelja i blizu Paromlina i svega što ste pobrojali i to Badela. To je jedna situacija u kojoj ja znam da iz 2018. godine postoji čak jedna projektna studija da se to stavi u pogon i ne prodavati, nego jednostavno učiniti na dobrobit građana, stvarati dodatnu vrijednost i od toga, ne znam, ići prema socijalnim transferima. Dakle, ono što ću napraviti je definitivno da ću krenuti s tim projektima. Nema što drugo za reći. Hvala vam puno. Gospodine Tomašević, u vaših 45 sekundi, znate i sami, Badel, Gredelj, Paromlin, Zagrebčanka, prodaja, najam ili prenamjena. Koji je vaš plan? A većina vladajuća HDZ i Stranka rada i solidarnosti je glasila za prodaju. Sva tri ova zemljišta, a što je najgluplje, prije 15 godina su kupljena ta zemljišta, potrošili smo nevjerojatne novce za održavanje, a da se ništa nije realiziralo. Znači, što se tiče Paromlina, knjižnica koja je već i onako plaćeno više od 10 milijuna kuna samo za projektnu dokumentaciju, što se tiče Gredelja i Zagrebčanke, kroz jednu stručnu javnu raspravu različiti javni sadržaj, to je obiteljsko srebro, to je novi centar grada, tamo su potrebni i komercijalni sadržaj, i kulturni, i javni, i znači od stanova za najam, socijalnih stanova, rekreativnih zona, i, znači različite mješovite namjene sadržaj, uz, naravno, konzultaciju sa građanima i strukom. Imate još 5 sekundi. U svakom slučaju ćemo biti protiv prodaje na temelju čega je izglasan proračun za što su bili kolege iz HDZ-a i Stranke rada i solidarnosti. Upravo imate repliku iz HDZ-a, točnije gospodina Filipovića. Gospodine Filipović, izvolite. Da gospodin Tomašević ne zna da svaka prodaja iznad milijun kuna mora doći na skupštinu, prema tome nismo nikada glasovali za prodaju ni jedne od ovih nekretnina, pa pokušajte malo govoriti istinu kad se obraćate našim gledateljima.
A možda bolje recite istinu. Gdje ste bili, u kojih 40 zemalja ste pružali konzultantske usluge? Pokušajte malo... Hvala vam, gospodine, gospodine Tomašević. Znate koristiti web, pa pogledajte i pobrojite ste. Pogledajte, nemojte mu padati. Nemojte mu padati. Znači, glasali ste za proračun u kojem je više od 600 milijuna kuna prihoda prodaju, od prodaje ta tri zemljišta. To nije piše. Točno da je 600 gospodine Filipoviću, molim vas, gospodine Filipoviću, molim vas, da vam ne bi gasila mikrofon, molim vas da odgovorite. Ne znate ni brojke. Ok, ponovit ćemo ponovo repliku. Gospodine Filipoviću, molim vas. Znači, vodim emisiju, gospodine Tomašević, izvolite. Svi ovdje prisutni znaju da u proračunu piše da više od 600 milijuna kuna prihoda će biti od prodaje ta tri zemljišta. Vi ste rekli da smo glasali za prodaju, što nije istina, to nije točno, gospodine Tomašević. Vi ste glasali za. To je u proračunu za 2021. godinu. Nikad nismo glasovali za prodaju i ne znači da će doći do prodaje. Pa evo, nemojte pričati. Pokazujete ozbiljno neznanje. Iznenađujete me. Znači, činjenicama ne možemo više. Iznenađujete me. Bili ste 4 godine u skupu. Filipoviću, ja bih vas samo zamolila za ubuduće. Molim vas, samo sačekajte da vam dam riječ, ako nije problem. Ako nije problem. Sljedeći put krene s istinom, sačekat ću. Hvala vam, gospodine Troskot, vi ste na redu. Badel, Gredelj, Paromlin, Zagrepčanka, prodaja, najam ili prenamjena, što je vaš plan? Dakle, prije svega, ono što je problematika tih zemljišta je da prije 15 godina da su ta zemljišta bila kupovana po basnoslovnim cijenama, da bi ove godine, odnosno prošle, zapravo bile prodane po vrlo niskim cijenama i to 3-4 puta nižim cijenama nego što stvarno nudi tržište. Dakle, ono što bismo mi definitivno više fokusirali ta zemljišta, odnosno neko od tih dijelova zemljišta za razvoj poduzetništva i pametnih gradova. Primjerice na recimo po primjeru Singapura ili Bostona, gdje bismo vodili visoke tehnologije i na takav način privlačili, dakle, i poduzetništvo s jedne strane, a s druge strane sveučilišta, tako da bismo u tom jednom spoju generirali jedne nove poduzetničke zone koje bi, na temelju kojih bismo onda generirali prihod. Hvala vam, gospodine Filipoviću, vaših 45 sekundi. Što se tiče upravljanja gradskom imovinom, protekle 4 godine ističem kako se gradskom imovinom mora efikasnije upravljati. Grad Zagreb ima skoro 5000 stanova i gotovo 2000 poslovnih prostora. Rashodi koji se odnose na iznajmljivanje su u 2019. a govorimo o toj imovini, bili za 393 milijuna kuna veći od prihoda. Prema tome, gradskom imovinom se mora upravljati kao da je to naša osobna imovina i kad tako budemo upravljali, imat ćemo puno veće prihode i na taj način ćemo djelovati na bolje i odgovornije upravljanje gradskim financijama. Prema tome, to su stvari koje se trebaju raditi kada govorimo o imovini. Znači, upravljati gradskom imovinom kao da je to naša osobna imovina, a do prodaje ovim neupućenim gospodi nijednog od te nekretnine nije došlo, niti će doći. Hvala vam. Gospodine Klisoviću, molim vas, gospodine Klisoviću, vaše vrijeme, vaši 45 sekundi, Badel, Gredelj, Paromlin, budućnost. Jedna od prvih stvari koju ću napraviti kao gradonačelnik zaustaviti prodaju ovih nekretnina, pogotovo Gredelja i Paromlina, da oni jesu sadržani prihodi od očekivane prodaje u proračunu koji sada je na snazi, za koji je gospodin Filipović digao ruku. Na tom području tvornice Gredelj mislim napraviti novu urbanu cjelinu sa pregršt javnih sadržaja, uključujući jedno čvorište prometno gdje bi autobusni i željeznički kolodvor se spojili. Ali tu ide i druga scena HNK, nova zgrada Filharmonije Zagrebačke, idu određeni muzeji, šetnice, poslovno-stambeni centar, tržnica. Dakle, sve ono što Zagrebu treba na jedan moderni, urbani način će biti napravljeno na tom velikom zemljištu koji je veličine dva Dubrovnika starog dijela grada, jel? S kojim će se građani ponositi, gdje će moći stvarno uživati u javnim sadržajima. Hvala vam. Taman ističe vaših 45 sekundi. Gospođo Pavičić-Vukićević, puno toga smo čuli, pa idemo čuti vas. Badel, Gredelj, Paromlin, Zagrepčanka, prodaja, najam. Kakvi su planovi? O čemu bismo sada razgovarali da grad Zagreb nije sva ova vrijedna zemljišta kupio? Naš je cilj napraviti jedan balans između onog što je javni interes, između kulturnih i drugih društvenih sadržaja, ali isto tako napraviti jedan okvir u kojem će poželjno biti investirati u grad Zagreb. Mi tražimo i domaće i strane investitore koji će zajedno s nama oplemeniti ove prostore. Posebno mi je drago što je gospodin Klisović ovako dobro upoznat sa studijom koju je naručio i platio grad Zagreb. Doista, zona Gredelja razviće se u jednu novu urbanu cjelinu u gradu Zagrebu
dobit ćemo jednu novu vizuru, dobit ćemo jedan novi centar koji će omogućiti da u jednom kvalitetnom ozračju imamo i poslovnu, i stambenu, i zonu javne namjene. Hvala vam. Imate repliku, gospodine Škoro, vi ste se javili. Ma jesam, mene samo zanima kad dođem doma, pa kad me budu pitali da ne ispadnem neupućen. Recite, gospođo Pavičić-Vukičević, jeste li vi i HDZ izglasali ili izglasovali proračun u kojemu je predviđen prihod od 600 milijuna kuna od prodaje imovine? Da ili ne? Te imovine. Nije točno, već je prihod, gospodine Škoro, pogledajte. Dobro, oprostite, gospodine Filip. Evo, neki 800, 400, 600, nije bitno. Pravo na repliku ima gospođa Pavičić-Vukičević. Znači, još veći prihod. Da ili ne? Vrijeme vam ide 15. Mi smo na Paromlinu rekli vrlo jasno 25.000 kvadrata nove gradske knjižnice. Ne vidim razloga da ostali prostor ne pokušamo komercijalizirati. Ne govorimo o toj stavci, gospođo. Ne znam zašto se toga bojimo. Da napravimo balans između javnog interesa. Imate još jednu repliku, to je gospodin Klisović. Izvolite. Ono što je obilježilo ovu sadašnju gradsku vlast je da obično kupuje nekretnine za visoke novce, a prodaje za niske novce, radeći veliku rupu štetu gradskom proračunu. Pa tako i ova nekretnina Gredelj. Kada uračunate za koliko je kupljena i koliko je uloženo da se održava u ovom stanju kojem je, da se čuva, onda vidite da grad, a hoćete ju prodati za 600 milijuna. Da grad Vukičević, odgovor. Ne znam zašto je onda gospodin Klisović ovako dobro citirao studiju koja govori o tome što će na području Gredelja 120.000 kvadrata sutra biti. Ja se tome projektu doista veselim. On će riješiti i neke prometne probleme u gradu Zagrebu, ali i dati nama svima novi javni sadržaj. Ali mi govorimo o kupovnoj cijeni. Ok, gospodine Klisović, prošlo je vaše. Gospodin Tomašević se još javio za repliku. Vi ste sad i na... Dobro, ok. Gospodin Tomašević, onda prvo gospođa Škare Ožbolt, pa onda... Gospodin Tomašević. Mene bi zanimalo, a sigurno i naše gledatelje, čuti rezultate natječaja prodaje koju je Zagrebački holding u trećem mjesecu raspisao natječaj. Kakvi su rezultati? Tko se javio za prodaju onih silnih nekretnina na moru? Možete odgovoriti. Ne mogu odgovoriti zato što nisam informirana. Znam da je raspisan natječaj, ali sasvim sigurno ta informacija je javna i može se dostaviti vama i svima zainteresiranima. Odluka, tko je to, tko je kupio? Ništa nije prodano. Kao da je ništa nije prodano. Hvala vam, gospodin Tomašević se javio za repliku. Gospodin Tomašević, izvolite. Možete mi objasniti, gospođo Pavičić-Vukičević, vi ste znači desna ruka pokojnog gradonačelnika bili 20 godina. Znači prije 15 godina otprilike su kupljena ova zemljišta. Ništa se s njima nije dešavalo. Plaćali smo komunalnu naknadu. Inflacija je išla, cijena nekretnina gore, u cijelom gradu. I mi sada, nakon što 15 godina to nismo ništa napravili s tim, idemo to prodati jeftinije nego što smo kupili. Da. Hvala, gospodine Tomašević. I radimo štetu gradskom proračunu. Hvala, gospodine Klisoviću. Gospođa Jelena Pavičić-Vukičević ima... Kao što sam rekla, mi to nećemo prodavati, nego ćemo tamo graditi nove sadržaje, istovremeno stvarajući okvir za investitore. Zašto se bojimo toga da netko nešto investira u naš grad? Jednako tako, kažemo prije 15 godina, da, bila je situacija prije 15 godina da su te nekretnine imale određenu vrijednost. Tko je mogao znati da će ovolike krize pogoditi svijet, pa isto tako i Hrvatsku i Zagreb? Hvala vam. Mi od novog koncepta urbanog razvoja grada Zagreba ne odustajemo. Hvala vam, gospođo Škare Ožbolt. To je kontradiktorno. Gospodine Klisović, molim vas. Gospođo Škare Ožbolt, vaš je red da odgovorite na pitanje o Badelu, Gredelju, Paromlinu, Zagrebčanski, prodaja, najam ili prenamjena. Koji bi bio vaš plan? Dakle, u 20 godina ništa se nije napravilo. I tu sad slušamo nove planove, nove ideje, bajke. A 20 godina se imalo vremena to sve staviti u funkciju. Međutim, nije se stavilo. Danas je to predmet skupljanja smeća, štakora i ruglo grada. Dakle, sigurno ne prodavati ta zemljišta i te nekretnine, jer su one pravo, doista pravo srebro. Davati u koncesiju. Puno je projekata napravljeno. Ajmo već jednom staviti te projekte u realizaciju, a ne ih samo naručivati, plaćati i onda ih zaboravljati.
to je osnovna moja poruka. Staviti te sve stvari u funkciju, jer one su doista, one mogu biti doista novi početak razvoja novog grada. Hvala vam, gospođo Ožbolt. Sad ćemo preći na pitanje broj 6. No prije toga, samo da vam javim da je produkcija odlučila, obzirom da je 7 kandidata, dobili ste još po 2 replike. Nije umjesto 5-7. Gospodin Filipović je potrošio 3, gospodin Klisović 4, gospođa Pavičić-Vukičević 3, gospođa Ožbolt 3, gospodin Škoro 4, gospodin Tomašević 3, gospodin Troskot 3. Krećemo sada, gospodine Tomaševiću, s vama. Novi Dinamov stadion, da ili ne, gdje ga graditi i po kojem modelu financiranja? Novi Dinamov stadion na način da se sruši stari, što je neki trošak od 50 milijuna kuna, i da se izgradi novi, što je trošak od 400 milijuna kuna. Dinamo traži od grada zemljište za pravo građenja ili dugoročnu koncesiju i ja sam ga spreman dati na način da Dinamo onda uzme to zemljište i na temelju njega stavi ga u zalog, uzme kredit, financira Dinamo izgradnju novog stadiona, a ne grad Zagreb. Međutim, moj uvjet je da bi došlo do tog partnerstva sa Dinamom, između Dinama i Zagreba, da bude transparentno poslovanje i demokratsko upravljanje Dinamom. Jer do sada to nije bio slučaj. Ako dajemo tako vrijednu gradsku imovinu na tako dugi rok, mora se upravljati Dinamom na demokratski i transparentan način. Imate još 7 sekundi. I mogu reći samo da je do sada 700 milijuna kuna otprilike uloženo, bačeno u vjetar u obnovu, i toliko bi još koštalo da se ide završiti tu obnovu. Znači, ova situacija je jeftinija nego da završimo obnovu. Imamo repliku gospođe Škare Ožbolt, izvolite. Moram priznati, zaparalo mi je uši ovaj izraz ja ću to dati. Ne možete vi ništa dati kao gradonačelnik, nego skupština, tako je. Jasno. Prvo je treba konstituirati, a onda ona treba donijeti odluku o modelu. Jako je važno. Jer se slažete oko modela? Slažem se oko modela, ali ovo ja ću dati. Možemo svi skupa se složiti. Podsjeća me na 365. Evo. Dobro. Ok, gospodine Tomaševiću, hoćete sad odgovoriti da paralelno ne odgovarate? Pa evo, ja sam prihvaćam vašu kritiku i upravo ste. Gradska skupština raspolaže sa tako vrijednom imovinom, ali ono što mislim da je bitno, da više manje, da se svi slažemo da treba taj model riješiti. Mislim da ovaj natječaj arhitektonski od gospođe Pavić-Vukičević glume neko rješenje za koje ste imali 20 godina vremena. Ono što je meni bitno, da možda možemo oko takve stvari imati konsenzus u gradskoj skupštini. Gospodin Filipović je također javio za repliku. Izvolite. Uvijek mi je teško slušati kad gospodin Tomašević govori o bilo kakvoj gradnji, pa i gradnji stadiona. Naime, on se protekle 4 godine u skupštini intenzivno, osim što je glasovao protiv svakog projekta i to dobrog, zalagao i za smanjenje sredstava koji idu prema profesionalnim sportašima, što je potpuno promašeno. Replicirao sam tada i moram vam i sada replicirati. A vi i vaša ekipa, čim neko izvadi lopatu, stižete prije hitne pomoći u prosvjet. Prema tome, nemojte više ograditi. Hvala vam. Izvolite, gospodine. Neću na ove glupe optuže uopće odgovarati. Nemojte vrijeđati ni gospođu Jelenu Pavičić. Gospodine Filipoviću, molim vas. Stvarno, dajte, molim vas. Ono što ću odgovoriti je da sam bio protiv preoblikovanja Dinama, protiv dok se ne demokratizira. Protiv sredstava za profesionalni sport. Izvadit ću vam i sjeću vam. Gospodine Filipoviću, ja vas ljubazno molim. Kad vam dam riječ, onda pričajte. Nije toliko teško za savladati. Ali molim vas. Dajte njega jednom opomenite. Onda. Može, gospodine. Samo njega jednom. Ok. Gospodine Troskot. Novi Dinamov stadion, da ili ne, gdje ga graditi i po kojem modelu? Pa prije svega, Dinamov stadion, da. Lokacija jedino Maksimir. I to je jedina lokacija gdje se može izgraditi takav stadion. Model koji bih predložio jest dugoročna koncesija na 30 godina i u prvom mandatu bi taj stadion mogao biti izgrađen. Dinamo, pošto je pun ko brod, bi mogao taj stadion isfinancirati sam i trebao bi ga isfinancirati sam po tom modelu kojeg mi nudimo. Međutim, također je preduvjet, dakle, demokratizacija upravljanja samog kluba. I ono što je pod ingerencijom gradonačelnika i ono što bih definitivno istražio jest resor uprave i sve one djelatnike koje su, dakle, radile na ilegalnom statutu Dinama, ali ne samo Dinama, i Cibone, i nogometnog kluba Zagreb, i košarkaškog kluba Zagreb, koji su sve bili prvaci pa su propali. Hvala vam puno, gospodine Filipoviću. Vaših 45 sekundi. Znači, Dinamov stadion, da ili ne, gdje ga graditi? Kao bivši športaš, s posebnim sentimentom gledam na sve športaše u gradu Zagrebu, pa i tako nogometaše, košarkaše, odbojkašice, vaterpoliste, i činit ću sve da njihovi uvjeti budu bolji nego što su bili. Što se tiče Dinamovog stadiona, naši dečki zaslužuju moderan, nov stadion kakav imaju drugi europski klubovi. Vidimo kako su nas ove godine u ovim teškim korona uvjetima uveseljavali, nudili su nam nadu.
I stadion mislim napraviti naravno u Maksimiru i to u partnerskom modelu grad, Dinamo i Hrvatski nogometni savez, a rušenja tribina, kao što je to najavila gospođa Jelena Pavić-Vukičević, parcijalna rješenja nikako nisu dobra, a raspisivanje natječaja u ovom trenutku prije izbora nije ništa drugo nego jeftini populizam. Imate repliku, gospodin Troskot se javio, izvolite. Ja ću samo proširiti dodatno svoje izlaganje. Dakle, kao bivšem igraču Dinama gdje sam igrao 10 godina i bivšem reprezentativcu Hrvatske do 18 godina, jako mi je bitan stadion. Međutim, s druge strane, jako je bitno istražiti skupštinu Dinama koja je 2018. godine donijela odluku da braća Mamić nisu iznijela novac. On je replika. Ne, on je, gospodin Troskot je samo htio produžiti, iskoristiti repliku, ali gospodine Klisoviću, Dinamov stadion, da ili ne, gdje ga graditi i naravno po kojem modelu? Da, svakako da, graditi ga u Maksimiru, srušiti postojeći i mislim da tu postoji suglasje svih ovdje kandidata i oko procedure i oko modela. Dakle, grad daje zemljište u partnerskom odnosu sa Dinamom koji financira izgradnju samog stadiona. To Zagreb zaslužuje. Ono što ću ja tražiti također veću demokratizaciju unutar kluba, dakle da svaki član koji je član Dinama kao udruge ima pravo i mogućnost sudjelovati na izborima u odabiru tijela kluba i to je nešto što imaju članovi svih udruga u Hrvatskoj, pa onda mora tako biti i u Dinamu. Ono gdje ću trošiti gradski novac su kvartovska igrališta, obnova sportskih rekreacijskih centara koja postoje u Zagrebu, koja nisu u dobrom stanju, recimo Čalate do mladosti, i škola u Zagrebu koje imaju dvorane, koje nisu stvarno u dobrom stanju, a zahtijevaju jednu cjelovitu obnovu kako bi se moglo koristiti za sportske sadržaje, pogotovo djece. Hvala vam, gospođo Pavićić-Vukičević. Dinamov stadion, plan, program, gdje ga graditi? Pa mislim da i ne moram odgovarati posebno na ovo pitanje, zato što sam na njega odgovorila na način da sam sklopila ugovor sa Društvom arhitekata Zagreb kao raspisivačem tog natječaja, arhitektonskog natječaja, koji će nam donijeti ideju kakav će to stadion biti. Dakle, biti će novi stadion. No, mi ćemo sa svim tim stvarima zapravo doći pred Gradsku skupštinu Grada Zagreba. Moje 20-godišnje iskustvo je tako da je to, nažalost, vrlo često mjesto na kojem se pokušavaju osujetiti baš svi planovi izgradnje. Ja se nadam da do toga neće doći. Ja se nadam da će svi oni koji se budu našli u novom sazivu Gradske skupštine prihvatiti prijedlog i da ćemo doista graditi novi stadion po onom modelu kako to budu htjeli naši sugrađani. Hvala vam, gospodin Tomašević, gospodin Troskot i gospođa Škare Ožbolt za replike. Gospodin Tomašević, vi ste prvi. Arhitektonski natječaj i pitaćete građane. To slušaju građani 20 godina. Zašto niste to napravili tada, nego sad 2 tjedna ili 3 tjedna pred izbore? Znači, pokojni gradonačelnik je čak obećao referendum na tu temu koji se nikad nije dogodio. A što se tiče kvartovskih igrališta, vi ste donijeli pravilnik da sva kvartovska igrališta, asfaltna igrališta sa koševima i golovima, dajete u koncesiju obaveznu. I komercijalno se onda naplaćuje. Gospođo Pavićić-Vukičević. O čemu pričamo? Što je loše? Ja ne znam niti o čemu gospodin Tomašević priča. Mi u gradu Zagrebu danas, na primjer, imamo preko 700 dječjih igrališta koja su potpuno uređena i kojima upravlja Zrinjevac. Jednako tako, sportske aktivnosti odvijaju se na 340 različitih lokacija. Ne, nije svako u jednako dobrom stanju, ali o svakom skrbimo. Obavezno. Hvala. Gospodine Troskot, javili ste se za repliku? Jesam. Dakle, gospodin Oto Barić je mjesecima prije nego što je postao dogradonačelnički kandidat pljuvao, dakle, po ovoj upravi i na način na koji se upravljalo i sa športskim objektima i sa svime, i sada je dogradonačelnički kandidat i već je sad kao takav u konfliktu interesa iz razloga što ukoliko postane gospođa Vukičević-Pavićević gradonačelnica, već je u konfliktu interesa ako ne postoji, a neće. Ako ne postane, niko neće prihvatiti njegov projekt. Vrlo je simptomatično da vam se stalno omakne kako ću ja biti gradonačelnica, što je istina, kao i što će kolega Barić biti zamjenik. Ja se kritike ne bojim. Ja sam ga upravo zato što je oštri kritičar i pozvala u svoj tim. I znam da je to dobitna kombinacija. I on će skrbiti ne samo o projektu Dinamovog stadiona, nego i mnogim drugim projektima u gradu Zagrebu. Gospođa Škara Ožbolt, javio se gospodin Filipović za repliku. To je jako interesantno da zamjenik buduće ili kandidatkinje za gradonačelnicu radi idejno rješenje Dinamovog stadiona. To uopće nije nikakav sukob interesa, to je onako miriši na sukob interesa. Raspisivati natječaj sada pred izbore
bez da se odluke Skupštine je stvarno bacanje novaca Zagrepčana. Gospođo Pavićić-Vukičević. Da, gospodin Oto Barić bit će zamjenik gradonačelnika i gospodin Oto Barić je rekao da neće kandidirati svoj projekt na ovaj arhitektonski natječaj. Otvorimo natječaj i vidimo što će arhitekti iz zemlje i svijeta predložiti. Pa niste raspisali... Gospodin Filipović isto ima repliku. Gospodin Filipović ima repliku. Gospodin Jelena Pavić-Vukičević, vi nećete biti gradonačelnica jer ovaj model koji pokušavate preko vašeg zamjenika uvesti, održati, to da zamjenik proda svoj stadion je prošlost ovoga grada kao što su prošlosti projekti poput žičare gdje cijena ide s 300 na 750 milijuna kuna. To je vaš projekt. Nevolje u raju. HDZ-ov projekt je žičara. Ako mogu odgovoriti, onda mi dopustite reći da će se u ovoj izbornoj kampanji naravno čuti jako puno gluposti. No, to će se sve vrlo brzo demantirati. Kao što sam rekla, kao što je sam gospodin Barić rekao, on se neće natjecati na ovom arhitektonskom natječaju. U ovom trenutku gospodin Filipović iskoristio je 5 replika, gospodin Klisović 4, gospođa Pavićić-Vukičević 3, gospođa Škare-Ožbolt 5, gospodin Škoro 4, gospodin Tomašević 4 i gospodin Troskot 5. Gospođo Škare-Ožbolt, odgovor je vaš također za novi Dinamov stadion, da ili ne, gdje ga graditi i po kojem modelu? Dakle, sigurno ne po ovom modelu kao što je to sad 365 i HDZ u svojoj koaliciji predložili. Ja predlažem da prvo Skupština se konstituira, donese i donese odluku. Moj predlog bi bio pravo građenja na 99 godina, nikakva koncesija, nikakvih 30 godina. To je ozbiljna investicija, velika. I tu grad Zagreb završava sa svojim pričom. Slijedi Dinamo koji gradi stadion. Gradi stadion po međunarodnom natječaju. Mislim da takav projekt zaslužuje međunarodni ozbiljan natječaj. I s tim bi završili. Godinu dana za cijelu projektnu priču i natječaj, 2 godine za gradnju, za 3 godine imamo stadion. Obzirom da nam vrijeme curi, došli smo, ja vjerujem, do zadnjeg pitanja večeras. Prostite, ja nisam ništa rekao o stadionu, pa možda... Ne, samo da kažem, da upozorim na vrijeme. Gospodine Škoro, izvolite. Hvala. Dinamov stadion, gdje ga graditi, da ili ne, i po kojem modelu financiranja? Hvala. Iako sam imao lošu ocjenu uvijek iz tjelesnog, nisam bio neki veliki sportaš, ali volim sport, cijenim sportaše. U Hrvatskoj, posebice u Zagrebu, dakle, svaki puta kad je u pitanju plan izgradnje, radi se paralelno i plan pljačke. To je jedna zanimljiva situacija u kojoj se zamrači jako puno novaca. Ono što mi slušamo je jednostavno neslušljivo. 1 milijardu kuna je do sada potrošeno na obnavljanje tog stadiona. Vidite na što nalikuje. Ruši se parcijalno, nije dobro. Donose se rješenja pred kraj mandata, nije dobro. Treba prije svega izbjeći ono što sam ja, koji sam izgradio 1000 kvadrata, uvijek izbjegavao, to je van troškovničke radove. Morate paziti, bez obzira ko će biti gradonačelnik, ja nisam od onih koji će biti ja, nemojte da vas prevare. Ne može biti 350 milijuna kuna predviđeno pa potrošeno 700. Neko je mrknuo. Jako puno novaca fali, stadion će biti izgrađen, ali neće biti van troškovničke radove. Hvala. Gospodine Troskot, ovaj posljednje pitanje počinjemo s vama. Planirate li rezanje plaća i naknada u gradu Zagrebu, u holdingu i skupštini, ali i u vijećima? Ovako, što se tiče samih plaća, državna revizija je našla jedan nalaz gdje je jako puno ljudi zaposleno na ugovoru o djelu, što je zapravo suprotno zakonu o lokalnoj samoupravi, članak 56. Dakle, svi oni koji su na ugovoru na određeno zaposleni u gradu Zagrebu, a obavljaju službenički posao, pivotice, excelice, kopiranje i tako dalje, neće moći više obavljati taj posao, nego će to morati raditi službenici, jer u protivnom dolazimo u sukob. Dakle, šta rade onda službenici koji imaju ugovor neodređeno i zašto su zaposleni, dakle, ugovori na određeno za isti posao, za dupli posao. Drugo, treba vidjeti, dakle, administraciju. Dakle, zbog čega ona toliko nabujala, a recimo s druge strane imamo manjak ljudi koji rade u čistoći, dakle, na terenu. Ako imamo, dakle, ljude... Hvala. Gospodine Filipoviću, dakle, planirate li rezanje plaća i naknada u samom gradu, holdingu, skupštini, ali i u vijećima? Što se tiče zaposlenika u gradskoj upravi i na holdingu, ono što planiram napraviti je napraviti organizacijsku analizu i uvesti sustav nagrađivanja, tako da svi oni koji rade svoj posao izvrsno, da mogu imati veće plaće, da mogu napredovati. To je ono što ću napraviti.
neću, za razliku od gospodina Klisovića i gospodina Tomaševića, rezati glave kao što su oni to najavili. Ne vidim sebe kao čovjeka koji bi mogao tjerati nekoga na cestu u ovim uvjetima. Međutim, pravi ljudi će biti na pravim mjestima. Cilj mi je uvesti red, jer kao što vas ocjenjuju vaši gledatelji, mene ocjenjuju moji studenti, očekujem da se tako ocjenjuju i zaposlenici gradske uprave i da to bude povezano s njihovom plaćom. Na takav način će naši sugrađani imati bolju i kvalitetniju uslugu, a zaposlenici priliku za veću plaću. A vi ste dobili repliku od gospođe Škare Ožbolt, izvolite. Pa ja bih samo postavila pitanje gospodinu Filipoviću, da li će možda smanjiti i liječničke naknade po svom modelu od 700.000 kuna koliko bi dobio, zastupničke naknade koje je dobio u ove 4 godine. Da li će imati toliko snage i to napraviti? Bilo bi lijepo da jednom odgovorite i gospodinu Tomaševiću, budući da ste vi u ovoj utrci samo kako bi njemu pomagali. A što se tiče mojih naknada, one su iste kao svih drugih zastupnika. Pokušajte se malo uputiti u to. Njemu ću pomagati u drugom krugu. Hvala. Gospodin Klisović se javio, pa gospodin Škoro. Drago mi je da ste priznali. Gospodin Tomašević. Ponovo insinuirate i ne govorite istinu. Ja nikad nisam rekao da ću nekom rezati glavu, što dobro znate. Ali da ću uvesti red u gradsku upravu, to da. I to su dvije velike i različite stvari. Znate, ja neću recimo u gradskoj skupštini, kao što ste vi, glasati za nove pročelnike i nove gradske urede, a sad govorite da ih je previše. Ulazite u jednu kontradiktornost koja vas čini toliko vjerodostojnim da sve što govorite o stvari nema veze s mojim. Hvala vam, gospodine Klisoviću. Izvolite, gospodine Filipoviću. Mirni čovjek Zagreba koji meni govori da nema veze s mozgom. Probajte ne vrijeđati. To što govorite, pazite. Gospodine Klisović. Zato što ste vrlo kontradiktorni i nevjerodostojni. Nelogični ste. Miran čovjek se dere opet. Ne derem se, samo vam govorim kako jeste. Dopustite da odgovorim. Kandidat 6+6 koji u ovoj utrci traži posao, sve u životu sve je napravio zahvaljujući svom kumu i on govori o uvođenju reda. Dajte, budite ozbiljni. Gdje god je došao kum, stavio vas je. Budite ozbiljni. Budite ozbiljni. Vi ne poznajete moj CV. Pogledajte, imate ga na internetu. Ok, gospodin Škoro se javio za repliku. Mada stalno se insinuira s vaše strane, vaši spin doktori i PR stručnjaci vas nauče 4-5 rečenica, onda vi to ponavljate. I to je ok, to se u komunikologiji uči da to nije loše. Ali kada insinuirate da smo mi svi, ne znam, neko za nekoga, pa zar nije upravo HDZ prevario birače i sada vlada državom uz pomoć SDSS-a i Pupovca? Odgovor. Naravno, samo da upišem, molim vas, još jednu repliku imate post, nakon što ovo odgovor. Ne, vama ste se javili još za repliku, izvolite. Čelnik takozvanog domovinskog pokreta koji glumi domoljublje doveo Zorana Milanovića na vlast, a šutio je 2007. 2008. kad je bio dio HDZ-a, tad mu SDSS nije smetao. Ja sam budite ozbiljni. Pjesme na kojima ste vi dobivali. Budite ozbiljni. Budite ozbiljni. Žalali, a danas vam je problem. Prošio dvoje cipele da vi uzmete 700.000 kuna. Pa dajte. Žalosno. Žalosno je to što ne govorite istinu. Gospodin Tomašević, vi ste odustali od repliciranja. Ja sam bolje da ne hranim trolove. Što... Dobro, ali gospodin Troskot se javio. Gospodine Troskot, iskoristiti priliku naravno iskomunicirati. Dakle, kad preuzmemo ured, dakle, ono što ćemo prvo napraviti jest maknuti sve marketinške materijale iz vaših računa, dakle, i ukinuti trošak poštarine i 25% toga digitalizirati kako bismo vam smanjili komunalije koje su u ovom trenutku previše i slažem se s vama da previše plaćamo račune. Dobro, gospodin Troskot se javio samo da kaže svoje. Evo, gospodine Klisoviću, sad ste vi na redu. Planirate li rezanje plaća i naknada u gradu, holdingu i skupštini kao i u vijećima? Rezanje plaća ne, zato što mislim da kvalitetan rad treba platiti. Ljude koji dobro i profesionalno kvalitetno odrađuju svoj posao trebaju stvarno i platiti. Ali ono što ću zahtijevati upravo da se radi kvalitetno i zato ću reorganizirati kompletno rad uprave kroz novu sistematizaciju, maknuti i ukinuti ona radna mjesta koja su tamo samo uspostavljena kako bi se platili politički dugovi bivšeg gradonačelnika, optimalizirati radne procese i onda službenike procjenjivati prema njihovom učinku. I tu ću biti kao u realnom sektoru. Dobro radite, dobit ćete i nagradu kroz jedan sustav nagrađivanja koji ću uspostaviti. Loše radite, morat ćete snositi sankcije. Dakle, ništa tu neće biti drugačije nego u realnom sektoru. Na kraju krajeva realni sektor i plaća kroz porez, prirez i ostalo, i državnu, gradsku, javnu i ostalu upravu. Ono što ću dodatno napraviti, pogledati sve ugovore gdje su poslovi dani podizvođačima.
I to vratiti gdje treba gradsko. Samo da ponovim da je ovo posljednje pitanje i da još imate pravo na replike. Gospodin Filipović, iskoristili ste 5, gospodine Klisoviću također 5, gospođo Pavičić-Vukićević 3, gospođo Ožbolt 6, gospodine Škoro 5, gospodine Tomaševiću 4 i gospodine Troskot 6. Gospođo Pavičić-Vukićević, vaše vrijeme za odgovor. Planirate li rezanje plaća i naknada u gradu, holdingu, skupštini i vijećima? Ja ću kao i do sada poštivati zakon o radu i kolektivni ugovor. Sindikati su naši socijalni partneri i dalje ću voditi sa sindikatima dijalog, štiteći doista sva radnička prava. No grad Zagreb ne treba biti poslodavac. Grad Zagreb treba stvarati okvire u kojima je poželjno investirati u gradu Zagrebu, otvarati nova radna mjesta i stvarati nove vrijednosti. To su moji ciljevi. Kao što sam već rekla, u gradu Zagrebu na 1000 stanovnika radi u gradskoj upravi 3,8 zaposlenika. U gradu Beču na 1000 stanovnika radi 18 zaposlenika. Naša uprava nije prevelika, ali se slažem s time da uvijek može biti bolja, učinkovitija i racionalnija. Za repliku se javio gospodin Škoro. Gospodine Škoro, izvolite. Ja uvijek imam neko konkretno pitanje. Znači, ne znam, pročelnici se biraju na javnom natječaju, je li tako? S druge pak strane, oni su ocjenjivani. Recimo, doktorica Ana Lederer je bila pročelnica odabrana na javnom natječaju, dobila je ocjenu izvrstan i onda ste je smijenili i maknuli. Kako je to moguće? Hvala vam lijepo što pitate za svoju kolegicu, zamjenicu, odnosno kandidatkinju za zamjenicu gradonačelnika. No moram reći da je prilikom njezinog izbora došlo do proceduralne greške i zato je naprosto poništeno rješenje kojim je ona izabrana. Ponovljen je postupak javnog natječaja i izabrana je druga kandidatkinja. Onda mi dopustite da se ispričam. Imate, gospođo Pavičić, svi su se javili, ali redom ćemo ići. Gospodin Filipović, onda gospodin Tomašević, onda gospodin Klisović, onda gospođa Škare Ožbolt. Gospodine Filipoviću, izvolite. Što se tiče zaposlenika u gradskoj upravi i holdingu, želim graditi kulturu izvrsnosti u sustav nagrađivanja uvođenja. Nisam dobio podršku ni gospođe Pavić-Vukićević ni Tomaševića, a o vašoj izvrsnosti vaše zamjenice najbolje govori podatak da je na 34 sjednice imala nula javljanja, nula svega. Prema tome, ne znam o čemu pričati. To je replika na mene. To je vama, gospođo Pavićić-Vukićević, vi možete jedini replicirati. Onda bih i opet rekla da mi je doista žao da kolega Filipović i ja nismo imali prilike ovim temama razgovarati u protekle 4 godine, jer on naprosto tu temu, što se tiče kluba Stranke rada i solidarnosti, nikada nije potrebno. Javno sam to iznosio. Gospodin Tomašević. Znači, mene samo zanima zapravo da li vi možete ovdje jamčiti kogod pobjedi na ovim izborima, da će pročelnici koji ste vi zaposlili i da će direktori javnih poduzeća koje ste vi zaposlili dati svoje mandate na raspolaganje. Da li možete to jamčiti u demokratskom duhu kogod pobjedio na izborima? Pročelnici su izabrani na javnom natječaju. Ja mogu jamčiti samo za sebe i svoje postupke. Znači, ne možete. Ne mogu to jamčiti zato što se radi o službenicima i namještenicima. Njih štiti kolektivni ugovor, njih štiti zakon o radu. Prema tome, ako želite ući u izbornu utrku, a mi ulazimo u izbornu utrku tradicija. Sutra, moramo se držati propisa, moramo se držati zakona. Gospodine Klisoviću, vaša replika. Hvala. Moramo se držati propisa i zakona, slažem se. Ali gledajte, imate zamjenika za vaše kandidata za zamjenika za gradonačelnika, gospodina Lovrića. Zakon kaže dva puta mu možete produžiti ugovor ili on ili tako vršitelj dužnosti. Vi ste mu produžili ugovor, ja mislim, 8 puta već. Pa kako je to zakonito? Naravno da je zakonito. Ja ću zakon i dalje poštivati. Dopustite mi ipak da se vratim na ovu temu. Mislim da je... Mislim da bi jasni kako je zakonito. Zakonito je zato što je moguće staviti VD-a na 6 mjeseci. I mi smo to učinili. Da, zato što je to zakonom omogućeno. Nisam učinila niti jedan propust u tom postupku. I gospođa Ožbolt se javila za repliku. Pa, s obzirom da mi je uzeo pitanje, ja ću samo... Objasnite mi.
Mislim, samo se može dva puta produžiti ugovor na 6 mjeseci, nikako više. Osim u gradu Zagrebu, to može, to su druga pravila. Oči. Ok, gospođo Škarova, tamo... Koliko zakonitosti? Mogu svaki puta. Sad ste vi da odgovorite vezano za planiranje, rezanje plaća i naknade u gradu. Nema to veze sa natječajem. Gospođo Ožbolt... Nisam uopće iskoristila svoju repliku. A, onda izvolite. Nemojte se ljudi. Izvolite. Dakle, već ste nekoliko puta spomenuli grad Beč. Grad Beč nemojte više uzimati u usta, jer grad Beč je najbolji grad proglašen od svih agencija koje prate razvoj grada u svijetu. Ne u Europi, nego u svijetu. A Zagreb je na ljestvicama svjetskim pri dnu, a u Evropskoj prilično isto pred kraj ljestvice. Prema tome, nemojte više nikad to uspoređivati. Gospođo Pavićić-Vukićević. Upravo zato što je grad Beč tako učinkovit grad, zato ga ispominjem i zato nam je uzor. I zato smo kolegu Ota Barića, koji je i radio u Beču i tamo vodio velike projekte, i pozvali da bude glavni zagrebački arhitekt, kako bismo ta dobra znanja, ta iskustva primijenili sutra i u gradu Zagrebu. Sad, odgovara gospođa Škare Ožbolt. Dakle, planirate li vi rezanje ili rezanje plaća, naknada u gradu, holdingu, skupštini, ali i vijećima? Kakav je vaš stav? Rezanja neće biti, ali će biti jednog drugog modela rada u gradu. Biti će više kvalitetnog ocjenjivanja službenika i namještenika. Biti će i jedan varijabilni dio za sve one koji imaju namjeru raditi više. A možda će se po modelu Filipović, ovih kada se zaradi 700.000 kuna u 4 godine za vijećnički, odnosno zastupnički mandat u gradskoj skupštini, možda će tu se razmisliti, a toliko štete naneseno kroz odluke vladajuće većine u gradu, možda će tu trebati napraviti neku racionalniju raspodjelu nagrada, jer toliko zaraditi stvarno je... Gospođo, pročitajte Hvala. Pravilnik što zastupnice dobijaju. Gospodin Škoro je sljedeći. Planirate... Gospodin Troskot... Ovo zadnje pitanje. Da, je gotovo. Da. A gospodin Troskot se prvo javio za repliku. Nema više pitanja ako ovo. Nema više pitanja, ovo je vaša zadnja replika. Gospođa Škara Ožbolt iskoristila. Gotovo, ima još 2 tjedna kampanja. Okay, ja ću se samo nadovezati vezano za samu organizaciju, pa još možete dodatno komentirati. Dakle, ovako, ono što će se sigurno dogoditi je da upravnim vijećima vrtića i škola više neće sjediti uhljebi od gospodina Lovrića i gospođe Pavić-Vukićević, nego ćemo promijeniti model upravljanja vrtića i škola. Će stvarno sjediti struka, a ne ljudi iz grada koji nemaju pojma o strategiji. Hvala, vrijeme. Vi više nemate pravo na repliku kao ni gospođa Škare Ožbolt. Gospodine Škoro, planirate li rezanje plaća, naknada u gradu, holdingu i skupštini, ali i vijećima? Meni je najzanimljivije slušati u stvari posebice dvoje ljudi koji su do sada obnašali vlast. To mene podsjeća na Alisu u Zemlji čudesa i naravno Trnoružicu koja se sad probudila. A sve skupa se događalo u okruženju, vodio se grad kao da ga vodi obitelj soprano. Dakle, kakvo skidanje plaća, kome u gradu u kojemu su troškovi života takvi kakvi jesu? Treba prekinuti tu činjenicu da nas uspavane ljepotice vode, da nas začuđeni ljudi koji ništa ne znaju i ne razumiju vode, i treba prekinuti model po kojemu se uvijek u svaki plan izgradnje radi plan pljačke. Novaca ima sasvim dovoljno da plaće budu veće. Treba li nekome dati otkaz, treba li napraviti drugu sistematizaciju radnih mjesta, to ćemo vidjeti kada dođemo u poziciju da o tome razgovaramo. Hvala vam, gospodine Tomaševiću. Kakav je vaš plan vezano za plaće, naknade, grad, holding, skupština, vijeća? Znači, neće biti nikakve sječe glava, kako najavljuje gospodin Filipović. Međutim, svako će svoju plaću mora zaraditi. Znači, stvarno će morati raditi svoj posao. Neće možda dolaziti na posao da popije kavu i onda otići doma ili uopće niti ne doći na posao. Neće biti fiktivnih radnih mjesta. Sva ona fiktivna radna mjesta koja otkrijemo ćemo raspodijeliti u urede gdje ima posla. A imat će posla jer ćemo vraćati usluge koje su sad outsourcane privatnim poduzećima kroz štetne ugovore, da to radi gradska uprava i gradska poduzeća. Znači, mi imamo situaciju da je u zadnjih nekoliko godina rastu jednako vanjske usluge, troškovi za vanjske usluge i broj zaposlenih. I troškovi zapravo za te zaposlene. Kako to može biti? U isto vrijeme rastu jednako. Znači, vratit ćemo te
revidirat ćemo štetne ugovore, vratit ćemo monopolne usluge nazad u grad i gradska poduzeća i svako će raditi svoj posao. Gospodin Filipović se javio za repliku, izvolite. Gospodin Tomašević je najavio da će Bandićevu rođačku uhljebničku garnituru zamijeniti svojom doušničkom garniturom koja mu cijelo vrijeme daje informacije izvan sustava i prema kojoj on ima obveze da ih postavi na upravljačke pozicije, jednako kao što ima obveze što se tiče financiranja iz inozemstva. Gospodin Škoro najmanje je pozvan govoriti o modelu upravljanja gradom s obzirom na njegove kućice i način kako se... Gospodine Tomaševiću, odgovor na repliku. Molim vas, samo jednu stvar. Znači, ajmo definirati šta je replika. Gospodine Filipoviću, kad odgovarate gospodinu Tomaševiću, čekajte. Onda izvolite, nemojte koristiti svaku prigodu da odgovarajući drugom stavljate mene u kontekst. Vi, ako profesor ne razumije što znači replicirati, evo vam na engleskom. To je ovako jako pjevali. Nema problema, niste ni bili na mom koncertu, jer ne razumijete o čemu ja pjevam. Razumijete o čemu pjevam, razumijete o čemu govorim. Nemojte me stavljati u kontekst koji nije sukladan replici. Molim vas, kao sveučilišni profesor, znate što je replika, držite se toga. Ako to ne znate, onda izvolite naučiti sljedeći put, ćemo se vidjeti za tjedan dana. Nemojte biti nervozni. Ja nisam nervozan, samo sam vrlo egzaktan. Hvala vam. Gospodine Tomašević, odgovor. Kad se replicira jednoj osobi, da se drži te osobe, jer onda druga osoba koja se prozove usput ne može odgovoriti. To je problem. Znači, opet branite gospodina Škoru. Ne, ja branim pravila igre, a vi se tu u svakoj debati ponašate protiv pravila igre. Znači, niste fair. Niste fair. I tako bi vodili grad. Standard. I sva sreća da nećete biti u prilici da vodite grad. Sva sreća. A ne možete reći, toliko ste nezavisni. Vi ne možete niti reći da igrate bolje košarku od svog predsjednika stranke, toliko ste nezavisni. Drži vas za ruku, ja sam predajte potpis. Ja sam u životu radio iz Klekove i Čučnjeve i mogu govoriti o bilo kojem sportu. Znači, ono, držite se pravila, pozivate se, pogledajte ovo, gledajte što čovjek radi, a nešto... Ovo zaista postaje zabavno, mogli bi dugo, ali ajmo se još držati. Znači, gospodine Troskot, vi ste odgovorili, gotovi smo, vi zbunili ste me. Gospodo, s obzirom koliko ste se... Hvala vam puno. Na kraju moram reći da je u našoj anketi glasalo 1916 naših gledatelja. Gospodine Filipoviću, dobili ste 5%. Ne možete. Gospodine Klisoviću, vi 2%, gospođo Pavićić-Vukićević 5%, gospođo Škare-Ožbolt 18%, gospodine Škoro 64%, jao, gospodine Tomaševiću 3% i gospodine Troskot 3%. Hvala vam puno svima na dolasku. Gospodine Škoro, čestitam. Hvala vam svima što ste bili večeras s nama. Poštovani gledatelji, ponovo za 7 dana u isto vrijeme, na isto mjestu, s istim kandidatom. Ali sa drugim temama, s istim kandidatima. Lijepi vam pozdrav i laka vam noć. S drugim temama, istim kandidatima.